muzikica u pozadini. Znači sve isto, samo slušalice ne? Pa da. Leto osjetio je prostor. Odbranili su se Japanci, diže se Kita i Šikava. E tako, da, pa čujemo se, ali se ne čujemo slušalicama iz nekog razloga. Drugi put pokušaj. Je li ovo sad 190-a? Ovo se sad računa da kao 190-a, pošto smo pokušali... Jubilarna. Pošto smo pokušali, da, nešto, neki tehnički problema imamo, ne znam u čemu je, ali mislim... Znam da sam ja sad, ne bi krenuli, brate. Da, da, sreće u nesreći, ali... Opet smo izgleda imali gremline ovde koji su se poigravali sa našim... Pazi, ja kad sam došao, Vujić je već bio tu. Misliš da je on? To su ti ubačeni elementi. Taj bi nakon i pokvario. Ubačeni elementi iz Beograda. Da, dobroveče, dobrodošli 189. put se slušamo i družimo u sportskom pozdravu. Za vas i nadam se sve isto. Eto, ako imate nekih primedaba, ako ima na slušanje na 06071452666 pošaljite, imamo kako se čujemo. Mi bi ovde po ome svemu trebalo da se dobro čujemo sad. Vidjet ćemo Beogradu, da li se čujemo? Da, da li se čujemo. Ako imate primjer da nećemo ih uvažiti. Tako je, naravno, samo svakog peta. Samo vi šaljite i ja bedam se. Sad Vuk šalje dole, super ste. Jovidi napisalo je nekako. Vuče o ženima. Samo ozbiljni gestav. Dobro, Vujiću, dobro reći, dobrošao povratak iz Amerika. Lepo je videti te ponovo, staviti ruke na tvoje ramena. Mogu ti reći, nije bilo lako bez tebe. Za kratko vreme si ušao nehajno u naše živote. Bez tebe nestaće sunce. Bravo. To je još teže sa mnom. To je to, bravo. Jako smo gej počeli misli. Što? Nismo mi gej, nismo mi gej, samo emotivni smo. To je razlika. To je dečko razlika. To je, vidi, falio nam je koliko muškarac može ti falio. Ogradiš se odmah. Lep je za muškarca. Ja bih samo napomenuo da ništa od ovoga nije pripremljeno, ali svakako uživam u svemu što slušam. Pa dobro, to nema mene. Mi tebi serdare, ti nama vojimo da sad će ti nas nahvaliti. Nego reci mi kako je prošao put. Srećno odleteo, srećno doleteo. Pa s obzirom da je Srbija imala Unitino i onako fin tire krompir mogla da se pregura, pa ništa, eto, prošli svak da manj kako treba kad imaš jubilarnu 188. 187. epizodu da preguraš leto 9 sati, sve bude lakše, lepo je tamo, lepše ovdje, tako da sumu sumaram sve okej. Šta je čovjek od praksi, odmah je rekao, u 5 reči je sve rekao, brate. Tako je. Slažemo se, vidiš da je moja generacija. Nije mator ko ti, ko brčka. Pa da, meni je to malo problem sa disleksija, već udara s godinama naše i to je. Nismo mogli da se... Zašto se buniš na ćirilicu ti, brate, koji si star ko... Pa latinica je starija, brate. Pa dovoljno gleda cijelo živo. Brate, jesmo malo prepričali o Liki, ko je izmislio kupus, ko je izmislio ovo, nemoj, brate. Mi smo najstariji. Starija latinica, brate, ali ne veze, ne, nije... Nisam znao da jedan čovjek je pričali, ali dobro, pa je sad druga stvar. Znaš kako sam, moram opet te pretim, kako sam dobar uvod spremio bez njega, brate. Inače, dakle, bilo je projektovano ti, ali ne dođeš danas, si došao. Surovi profesionalizam. Uglavnom, kako sam teo da počnem, mi smo imali specijalnu taktiku zavaravanja ovih prošlih emisija, da nikad ne znate ko će da vam baca fore. Znači, naš, dođemo naš... Mislim, jedan i drugi baš uspešno, nismo to uradili. Da, da, ali taktika je tim bila još bolja, da. Bacači fora, ne pogađači, to. I onda sam teo da kažem kao legenda Shadowboxa i igranja 3+, neće nažalost biti s nama, ali mi ćemo kao tu je došao Vujić i onda sam teo da kažem Vujiću desi. Sam primakni mikrofon, slobodno, nemoj se plašiti svoje mušnosti. Je li ovo baš super ligi gde se ne zna ko gdje igra, pa kao ne zna se... Da, mislim, realno, sad to mora za super finale, super finale, slagalice, ono da bude spojnice ko gde igra u super ligi, bilo bi bogami. Ne bi niko znao. Ne bi znali i klubovi, brate. Još sad posle reprezentativne pauze, kad neki krenu se vraćaju kuće, vidit će svega. Vidit ćeš, ima najava već. Dobro, polako, ajmo krenuti redom, šta imamo na meniju danas osim superligaškog karavana putujućeg. Da, pa ajde za početak da te teške teme slonimo na startu. Želje, čestitke, pozdrav i čitulje. Da, ovog puta samo pozdrav i za Sven Joran Eriksona koji je nažalost danas preminuo, veliki trener Lazija, trener engleske reprezentacije. Eto, nešto što se čekalo duže vreme, nešto što je nažalost bilo i najavljivano, nešto što on sam, s čim se sam pomirio, ali dosta čini mi se Šmekerski to izveo sa puno stila i svi dano za Bekama. Da, dosta digniteta ga uspio sve to da izvede i dosta emotivno sve to bilo. Čovjek koji ima ozbiljnu karijeru koja s ove distance baš izgleda ozbiljno, iako u tom trenutku je bilo predmet sprdnje za Engleze, s obzirom da nije uspio da ih odvede do polufinala i finala, ali veliki trener i upitak za svetski fudbal, tako da šta reći. Negde nama možda najviše, meni lično ostao u najvećem sećanju kao selektor Engleske i kao trener Lazija. Da, mada je trenirao i druge klubove sa Göteborgom isto, mislim. I on je Runija gurno. Tako je, trener Benfike, ako se dobro sećam. Benfica, Sampdorija. Bilo su Fiorentina isto bila, bilo je tu par klubova, mislim je bio selektor. U Švedskoj je nešto napravio. Da, on je s Göteborgom bio ozbiljan, on je bio i taj Göteborg je uzeo neki evropski kup. Kupovnik kupova, tako je. Posle čini mi se bio selektor da dala Obala Slonovače u Nigiri na neki sasku. Obala Slonovače i poslednji je bio selektor Filipina. Mislim, sad kad vratiš film, ajde sad Englezi su ove zadnje dva turnira evropskog prvenstva imali odlično, ali od faktički 66. odnosno i do 90. pa do sada on je bio najuspešniji njihov selektor, tako? Imao je i četvrt finala više puta i dosta je nesrećno ispao par puta od Argentine, od Portugala 2 puta na penale, imao je velike pobjede protiv Nemaca i protiv drugih ekipa, tako da dosta je ostavio sve to fudbal. Mislim, pamtim ga zato što je stvarno bio jedan gospodin, to se dosta govori, ali čovjek je bio vrlo odmeren, vrlo korektan, teško je bilo voditi Engleze tada sa svim zvezdama i cijeli medijskim cirkusom koji se tamo vodio, on je to vodio onako dosta šmeka i nikad se nije našao. Ima se sve te engleski sajte, ima se i Kapela posle, ima se i Hopsona, koji su se stvarno onako supjeli. To nije nešto ličilo, a vamo je to bio neki kakav takav standard, tako da eto, Englezi sad imaju neke bolje dane, ali su bili dobri pod njim, tako da šta reći, mislim, 76 godina, onako, stvarno tužno što se to tako desilo, mislim, on je to s dosta digniteta podneo, ali onako javno se sve to vidjelo kako ga je Alterak, nažalost, napao, koji je najgora stvar, ali eto, ovaj tim gore ima još jednog dobrog utica za stručni štab, tako da. Evo, ja ću reći, znači, sa Göteborgom prvak kup UEFA, ili to je kupova, kako se zvao, 81. 82. 2 puta švedski kup, pa 3 puta šampion sa Benficom, 1 kup sa Benficom, 1 superkup Portugala, Copa Italija sa Romom, Copa Italija sa Sampdorijom, sa Lazijom, Serie A, UEFA superkup, kup pobednika kupova 98-99, to je ta sezona kad se igralo i protiv Partizana, 2 puta kup Italije sa Lazijom i 2 puta Superkup Italije, znači definitivno najviše trofeja osvojio sa Lazijom. Ono što treba reći, ja ga isto pamtim dosta dobro kao poslednjeg menadžera siromašnog Manchester City-a. Tako je. On je bio selektor. A pazim, meni je to presimpatična ekipa bila te 2007. To je bio Steven i Ireland. Michael Johnson. Nije još Ireland bio, on je kasnije došao. Nije Ireland bio. Ujču, čekaj, pitamo. Nije došao, on je kasnije došao. Čekaj, čovjeka kaže. 2009. 2010. Moguće da upravo. Znaš zašto, vodio tu ekipu na menadžeru više puta. To je Joe, isto bio u napadu, Brazilac, bio je Michael Johnson. Na golu Shea Given, da. Mlađeni Boateng, tako mislim da je Boateng isto bio mlađeni, baš mlađeni. Mislim da je čak i kompanij tu sezonu zadnju bio tu klub, ali je bio na klupi. To je sad veliko pitanje, sad morao bi baš da njega se... Richard Dunn je bio. Čekaj, a kad je bio, jesam ja to, brate, nešto u glavi, Samaras. Bio Samaras je bio, ali Samaras je bio pre toga. Samaras je bio pre toga. Pre toga, tipa neka 2005, recimo. 6-7, Sean Ray Phillips i celo. Da, s tim da je Sean Ray Phillips otišao pa se vraćao, jel, posle, da. Ali, ali zaista meni je Elano je bio prvazivac te ekipe, da, strašan prvazivac, sjajnim slobodnjakom. I gotivni oni dresovi, oni stari Grup City koji mi mnogo fali, poređenju s ovim je... Ne, da, apsolutno. Gotovo, pazi, tamo ono 11. 12. već kad su ušlala ova arapska, te prve sezone isto to bila cool ekipa, brate. Robinho kad je došla. Evo, ova je ušla pre toga, ova je ušla 9. i 10. već ušla, igrali su kako i Robinja. Ovo je već otišao 11. Da, Žo je bio ta prelaznik. Benjani je isto pre. Benjani je bio pre ulaska Love. Da. Sad vrtim u glavi te. Benjani je bio u tom timu. Brate, onaj što je došao isto, onaj Leskot, brate. Julian Lescott. Ne, Lescott je bio Everton. Ti meneš 5 godina sad. Ciklus od 5 godina se pomešao. Ne skroz arapske pare, ali su već ušle. 2009. su ušle pare. I tu ti dolazi Robinho, dolazi ti Benjani, dolazi ti... Adebayor, da. To je posle još malo. Brate, došao je Tevez 2009. Nije, Manchester United. Još uvijek United. I to je bilo ona javna, sećate se, bili billboardi gde on menja crveno za plavo, pa... Ja FIFA 10 igram. A FIFA 10 je šta? Kad pravljena 2009. I on čovjek u City. Ja ga dovedem u Manchester nazad, United, ali... Da, ali to je sve era za parama, da, ovo je sve bez još uvijek, bez novaca. Ali Robinho je bio prva ta zvezda velika koja je... Bilo su onako gotivan ofensivni fudbal. Mislim, primili bi po 4 svaku utakmicu, Richard Dunn ne može mene da stigne kamo bilo koga. A Richard Dunn je dosta Nihadnu Jakića, ovaj za englesko tržište. Da, bravo, da, to je to. Prilike u tom periodu je tako izgledalo. No dobro, mislim, vodio bio oni po Kini, uzimo pare. Cool vremena, to jeste, zaista su bila cool vremena. A pazi, ta ekipa Lazija s kraja 90-ih, početak 2000-ih sa Mihom i sa Stankelom, to je... Cela ta ekipa, Nesta, to je paralel. To je strašna ekipa. Vrhunska ekipa. I Trez dobar bio. Jeste. I jako ga puno i danas ima po netu tih replika. Čak i čovjek koji imao igricu po sebi, bila igrica sve gore na igricu fudbal sa onim dvojkom koja ima uloš. Ja osjećam se toga, ono s glavom, ono kao ide ti ona, da, osjećam se. Orbita neka koja je bila. Osjećaš toga ti, a ne osjećaš ti. Sjećam se, dečko, igrao sam ja to što najdužnije. Ti si prvi igrao to igru. Sad pokazuje koliko im godina. To se treba kaže. Ali da, igralo si. Ali sve o svemu, eto, nažalost, borio se skoro 7 meseci je trajala ta borba s opakom bolešću, ali na kraju, eto, nažalost nije izašao. Ali znaš šta, da završim neki onako lepi način, dosta je to šmekirski, mislim šmekirski u smislu da je, znaš, suočio se sa svim tim vrlo otvoreno, ali vrlo iskreno i uz puno, ono, da kažem, optimizma i pozitive, pristupio svemu tome što je gotovo nemoguće u takvoj situaciji, stvarno, stvarno se gospodski poneo prema tome i rekao nema žao što budem tužan, imao sam ono predivan život i ostvario sam skoro sve što sam hteo, imao sam predivne ljude oko sebe, uživajte u životu dok možete, stvarno je onako dobra poruka. Apsolutno. Ne, znaš, neće svako uvijek da tamo tako tome pristupi, a to je način kome treba da se pristupi, imao sam imao neki nog trajner od neke tačke, tako da. Tako je, apsolutno. Da li se bacamo na Superligu ili ćemo prvo suspenziju tenisu da prokomentarišemo? Po suspenziju i basketaše, kratko i onda... Ajde, prvo basketaše, ajde, to je možda lakša tema za prokomentarisati. Evropsko prvenstvo u Beču, Austrija, momci su zauzeli drugo mesto. Ja sam juče, moram priznati, odgledao utakmicu protiv Švajcaraca, to je bilo polufinala, tako? I odgledao sam polufinale gde su Austrijanci igrali. Mogu ti reći da su mi Austrijanci onako bili dobro su... Dobra ekipa, nije ona fora kao domaćin i to. Mene je dobra ekipa. Ovaj, brate, besan, onaj Kalten Brune. Nemoš ti njemu naš, ne možemo pera odbiti, ono dečko igra. Kako je finale prošlo? I čuveni Austrijalanac Enis Murati. Apsolutno, to. Staro. Dobro, stara. Pa nije, meni jako mi je čudno sve to da gledam, brate, kad znam koliko smo bolji od svih. Ali ozbiljno, meni su tako naše, ono, zašto jako je zajeban basket kao igra. Možeš ti biti bolji koliko hoćeš, ali eto, oni su ljudi pobedili. Sad opet čitaš su gde sudije, jesu sudije bile onako, 2-3 kardinalne greške, ali nema veze, mislim. To je sport koji je koncipiran tako gde ti napraviš 7 faulova, ti si izgubio faktički. Pa ne 7, ne, ali sa 10 kad uđe, onda nema šanse da pobedi. 7 možeš, jebi ga, to je samo 2 bacanja. Kad ima protivnik loptu i bacanja. Teško je praviti, da kažu, neku analizu kada očigledno naša cijela igra zadnjih meseci sa celom ekipom, još šutke za 3, pa šta bude, nema spuštanja dole, nema ništa, nema problema. Ali evo, ovog si gledao nije tako bilo. Mislim, imaš Baraća. Sam bi da bilo drugačije, da. Meni je žao što Barać ne išao na olimpijske igre. Zato što je stvarno ekstra igrač. I žao mi što Kojić nije išao, Kojić očigledno ima bolji šut sad nego Majstorović. A bukvalno isti tip igrača. Postoje stare zasluge. Pa nekada ne ulazim u to naravno, ali razumeš, malo mi je to sve, malo mi bude toga žao. I ovaj Stojačić, bili su priče, on sad legend, pa kaka legenda. Mislim, on je trenutno stvarno jedan od najboljih igrača na svijetu, ali nije ni približan Nebulutu. Ne, nije približan on Majstoroviću, kad je bio, ajde kaš, ono, u Zenitu. I sada ne lutam, ajde se vratimo. Stvarno svaka čast, još oni debitanti, brate, prvi put igrali te sezone, te ove sad godine. Evropsku osvojili, opet ne može reći da je bila publika domaćinska, bilo više naših, brate, nego njihovih, bukvalno. Dobro, i da je publika domaćinska, mislim, to je deo sporta prvi. Ne, naravno, ali ovo ti je, brate, mi smo na svom terenu bukvalno igrali. Ono, kad komentator ćuti... I uvijek izgubimo, mi smo samo ono, kad je Antić bio selektor, pobedili Austrijance tamo. Kad komentator ćuti, jutro je Nada Topčekić iz tih fazoni, razumeš, ne znam šta su, ono, Baja, Nedeljko Bajić, ona, ja, ovo, znači... Čuješ i to momački, ne samo da spuštaju, nego da svi pevaju. Vidiš i našima. To se zove koktel ljubavi Šabane. A zaboravio sam, brate. Muzički segment emisije Sportske fazne. Karavan i tako da... Seci to! Poraz i sad su svi onako, ju vidi ove, brate, mislim, kje je drugi na svetu. Ja sam malo sramotan za naše basketaše da budu drugi u Evropi. Ali ne brinem se ja za basket. To je jedan sport gde je stvarno sve moguće, mislim da niko nije živ imao Holandiju za zlatnu medalju. Ako uđeš u ritam... Pa imao si ja, ti si znao to da je sve moguće. Pa da, razumeš. To je sport gde stvarno jeste sve moguće. A kako su nas Rusi dobili na olimpijadi, na olimpijskim igrama u Tokiju? Rusi, brate. Razumeš? Išlo ih sve, znaš, nije ništa išlo. I eto ti tako, razumeš. To je košarka, to je tako. Pa to ti kažem, razumeš. Tako da ne treba tu očajavati. Jednostavno i dalje su mi, ja mislim, bez premca tu, ono... Pogledaš tako da... To je to, možemo na tenis i na Sinnera. Da, pet puta smo bili prvaci Evropa. 6 ali 5 za redom. Da, 5 za redom, da. Pa mislim da nema šta, je okej sasvim. Mislim, mnogo bolje je to i kompaktnije izgledalo nego ovo što smo gledali na olimpijadi u samom slučaju. I to ono što je najbitnije od to. Na olimpijskim igrama. Na olimpijskim igrama, se svinja olimpijade i ciklus, tako da olimpijske igre su igre. Tako je. Odlično je on dramatičar prekuta sebe. Navikla se kad ja nisam tu da te korigujem. A, da, bože. Ja sam Peđa Stranić kog treba koriguati u životu. To je to. Ne treba tu još da koriguati. Taj čovjek odnos znanja i uspeha je, znači, to ne treba koriguati. To treba pohvaliti. Kako taj čovjek dogurao, dok je dogurao. Jesi popravio Žilijen? Ne znam šta se dešava, pokušavam dok vas dvojica pričate, ja se ovo... Već vidim ono, prolazi sat vremena, mi kao pričamo, nas dvojica gledamo se on kao slušalici kao... Pa šta ću, da moram namestiti, ne znam šta se desilo. Moram pitati Varnija koja je bio u nedelju, inače unutrašnja emigracija se ja vratila sa svojom emisijom, slušat ćete nedeljom od 20 časova, osim kad mi ne upadnemo u termin, ali ne znam šta se desilo, ne znam šta je Čačko i zašto mu ne rade slušalice, ali nije ni bitno. To ćemo njega naribati. Lako je, on je sam, nas je trojica, od toga dvojica na boksu, moramo pobediti kako tako našavamo šansu. Ovo je došli iz Amerike. Ovo je došli iz Amerike, je spreman kao puška. Tamo zna se da je doping. Oviš dve flaše nosi, brate. Dve flaše, neka rozi govna. A jedna nije providna. Ko znaš nema? Tu od Sinnera vidi. Jer nas me sunce na hemiju, direktno. Sad mi treba, ste gledali ovaj snimak što je bilo da optužuju Novaka za doping. Gde kao mu daju flašicu, pa kao ne može se vidi što je u flašici. Pa on igra 6 sati, 5 sati, pa to je spektakularno. Džubre, jedno taj novac. Ajmo kad smo kod dopinga i tenisa. Sinner nije kažnjen, ovaj kažnjen. Kako je Italijan koji je kažnjen, to moram pronaći. Ver mi da ne mogu da se sjetim. Ne zna ga niko, brate. A, video sam. Sad ga tek ne zna. Sad ga tek neće znati. Parlavora i tritanike. Izmišljotine, izmišljano, čekaj, mi kako zove čovjek. Sve u svemu dok ja tražim kako se zove, molim vas, ispričajte šta se desilo sa Sinnerom. Masaža je bila kobna. Da, pa kako bi šlo tako, trener masirao, ostalo mu je nešto na ruci, to je Sinneru bilo na ramenu, ušlo mu u sistem i onda jedan za milijarditi deo grama prešao granicu, a ono što je zapravo tu najbizarnije, ta suspenzija za Indian Wells koja je kao poništena, niko nije znao za to da je poništena, pa kao celo to... Samo se poništilo, pa kao... Da, celo to muljanje oko toga što, mislim, vidi, ako igrači uspevaju da prođu test i ako ono, uspeju da ono pređu to ono, optužbe za doping, to je dobro. Ali problem što nema, da kažem, sistem koji je univerzalan za sve, videli smo toliko igrača koji su ono, bili oštećeni za to, koji su manje imena. Ajde, Viktor Trojicki nije ta priča, ali je dosta sve to bez veze ispalo i on je imao suspenziju koliko 2 godine, koliko trajalo. On je imao isto momačku, da. Da, za nešto što realno nije bila njegova krivica, do te mere, to je valjda baš ono, onaj uzorak urina, nešto nije mogo taj dan, uzorak urina je išao valjda kasno, pa ne znam šta je sve tu bilo, u principu bez veze suspenzija koja je bila drakonska i Simona Halep ima suspenziju već koliko, koja je sad tek poništena nakon što su Slati prvo imala 4 godine pa su spustili na 8 meseci i ona je sad koja je 1000 i... A Vesno pre nisi pričali ipak njen drugi greh. Da, druge stvari su tu trpane, ne samo ranking, ove druge stvari su opale. Tako da mislim ono, šta znam, sve to sa Sinnerom onako, verovatno nije ništa ozbiljno, ali ceo taj sistem i način... Malo mi je federerovski naš, malo mi je ono elitistički je naš. Pa, ceo taj sistem je onako dosta sumnjiv i dosta u sportu koji je prepun, da kažem, tih marifetluka, sitne, ono, sitno pita. Ima, brate, neki stano piše, ne smeš to, ovo smeš. Svaki put kad bude doping, mi koji realno laički to gledamo, pa ono, brate, 1000 miliona različitih stvari, ali ima neki spisak, razumeš? Da, ima spisak dozvoljenih supstanci, naravno, i nedozvoljenih. Ali ima nedozvoljenih spisak. Naravno. Ali hemija je, što bi rekli, prelazim roke, živa stvar. Hemija je živa stvar, razumeš, ti uvijek možeš smučkati nešto novo, razumeš. Hvala, gospodine Lije, nismo znali. Kako onda to može ili ne može? Pa mora, poenta ti je da se zakon, odnosno pravilnik mora update-ovati, razumeš, a često ti tehnika i tehnologija napreduju mnogo brže nego što se neki pravilnik update-uje. I često imaš zastarele pravilnike ili zastarele zakone, pričam sad generalno, jel, u odnosu na to koliko mi sad zaista se živimo u dobu kad se tehnologija i tehnika neverovatno brzo razvijaju i ti mnogo brzo... Logistički ne mogući da ti birokratski ispratiš tehnološki. Tako je. Mislim, ja sam našao tog nesretnika koji je dobio Stefano Battaglino, italijanski teniser, identičan slučaj kao Sinner, znači, ali njegov ishod je suspenzija od 4 godine. Znači, on je u septembru 2022. na meču ITF-a zatražio medicinski time-out, dobio je masažu, odveden je nakon meča na doping kontrolu, klostebol se zove ta substanca koja je nađena, on je tražio ponavljanje testa, ali i na njemu bio pozitivan, ali u manjim količinama, znači sve identično kao Sinner. 3 nedelje ranije Stefano je prvi put testiran i nije bio pozitivan na testu. On je pokušao da dokaže svoju nevinost, ali je bio suspendovan sa tura dok se slučaj ne reši. Slučaj je dobio končan epilog više od godinu dana nakon pozitivnog testa i Battaglino je dobio 4 godine suspenzije igranja, prisustovanja turnirima i rada sa bilo kojim teniserom na ATP turu. Eto, a Sinner igra i dok traje istraga, znači apsolutno nije identično i dupli standard. Pričamo je to 5 godina jer si godinu dana čekao da faktički 5 godina, tako da mogu da igra. Tako da, eto, nije pošteno, ali mislim živimo u svijetu. Ali sad si prikladno za elitistički sport kakav je tenis, osim slučaj Novaka, ali dobro to. Da. Pa, zato ga ne treba, zato ga ni ne volim i što bi rekli, ovaj kazalište ne treba voleti, još manje ga posjeđivati, tako da apsolutno isto važi i za tenis. Dobro, još nešto imamo da dodamo, nemamo. Skačamo u superligaško blato. Mada još uvijek nije blato, za sad je pesak samo, biće kad padne kiša, biće blato. Ostaće blato, polako. Ima vreme. Dobro, prvo malo Evrope. Prvo Evropa, naravno. Ono što moram priznati gde smo Vuk i ja prošle, ispadalo smo ti ja Vuče promašili Bodo Zvezda, onako mi smo bili momački, da mi smo baš bili optimisti za taj duel i nekako mi je nelogično bila, to smo baš i pričali, pričao sam sa dosta ljudi kao nelogično bilo kvote koje kladionice daju, koliko je zapravo Crvena Zvezda bila nekako stavljena u neki moment tolikog outsidera protiv ipak šampion države. Ma to su ribari norveški, znate to. Da, šampion norveški, šampion jedne druge države, bez obzira staza šampiona, po meni nije bio realan koeficijent u tom trenutku, međutim sve ono što je prikazano na stadionu Bogami je Bodo bio i tekako dominantan i mislim da onaj ko nije gleda utakmicu, ko vidi samo rezultat, nema jasnu sliku koliko to zapravo bilo dominantno. Bodo je mogao da natrpa mrežu Zvezde poprilično, ali što je radio u nekim prethodnim sezonama, nekim drugim klubovima u Evropi, ali eto malo Crvena Zvezda imala i sreći, na kraju je Ognjen Mimović to spasio koliko se može spasiti i Zvezda realno ima jako lepu šansu da uz podršku svojih navijača na Rajku Mitiću to prođe i reši svoju korist, ali ajde vidjet ćemo. Koliko bi bilo dobro za njih da to reši? Pa živimo u jednoj iluziji i to ćemo pričati svakako, ono što se i Partizanu desilo, a boga mi TSC-u, mislim da i mi i naši susjedi, balon je pukao, da, mislim da je balon pukao i da je malo od nikad jače Superlige Srbije i nikad jače HNL-a došlo se do toga da se ispada od Ružen Beroka, od Mornara iz Bara, od da te Bodo izdominira, od Lugana i tako dalje. Boga navija naš čuveni glumac Slobodan Ninković za Bodo, a iza zapis izađi napolje, mogu. Zato sam se vraćala. Sam baš napolje, izađi. Elem, da, šta treba reći? Vadili su se u Zvezdi na veštačku travu, na razliku od 20 stepeni u temperaturi, tamo su sleteli momci na... Ja mi da budemo krivjesti lud. Pa da, mislim... Da li je trener tog tima informisan da nema više golova gostima? Pošto ja nisam siguran da kako postavi utakmici, kako su igrali, vjerojatno račun, pa dobro, 2-1, to je 2-1, ćemo da rešimo. Pobediš 1-0 ako slučaju šta. I to je dovoljno. Da. Pa vidi, ja imam opet, kažem, moram priznati, nisam pogledao sve kako stoje kladionice, ali ja verujem da, mislim, ne verujem, ja prilično sam ubeđen to Crvena Zvezda na svom stadionu rešava uz 30.000 ljudi na Marakani, a i više, da će to biti rešeno. Pa vidimo, mislim, ovo im je koji četvrti već dvomeč koji oni imaju, koji oni ulaze u play-off kao favoriti, ili tako? Da, da. Imao si Šerif, imao si Haifu i imao si možda još nešto, osim ako nisam nešto prenebreko bez veze. Mislim, ajde, Oman je bila treće kola, ali tu si realno bio favorit da prođeš, okej, to su drugi uslovi, bio si u gostima, ali svejedno, znaš, tako da nisam ja baš siguran da oni, znaš, malo će pritisak sad da bude tu s tim raskorakom, da sad oni su ubedljivo dominantni, pa morali si ga naučiti futbol. 2-10 na Zvezdu, 3-40 na Bodo. Tako je trebalo biti po meni u prvom meču, ali ajde, malo je ono bilo nerealno, 1-7, ali ne videći. Pa ne znam, mislim, Bodo, mislim, i Celtic i Roma i sve te ekipe su tu koji su prodali brdo igrača za ozbiljne pare, mislim, Norveška ima, oni atletski imaju vrlo sposobne igrače, mislim, njegovu reprezentaciju kad pogledate, to je, mislim, oni razvijaju igrače jako dobro sad, to što se ne pretiče reprezentaciju u klubove, i druga stvar, Zvezda i sa tim norveškim klubovima ima dosta loše iskustva, ti Rosenborg, pa Tromso, pa... bilo je tu još nešto, mislim, među vremenu, tako da, ne znam, malo, mislim, čudno su postavili, sad imaju sa čim da napadnu, znaš, nije to ona prva Milovićeva era gde si realno imao mnogo jače odbranu napada, sad je malo situacija obrnuta ti, znaš, i pritom raskorak kako ekipa postavlja, ne znam, igra Jelšnik, igra Ilić, igrači koji treba da imaju s loptom u nogama, ali su koliko imali posle, 35%, 30, znaš, malo to bode oči, ne znam što su planirali, pritom to povlačenje stalno koje... Pa to je Milojeva defenziva koja je poznata. A to mislim njihova istorija, njihova takva, mislim kad ti vraćaš 20 godina nazad kad su igrali protiv tih tako poletnih klubova i protiv Young Boysa, mislim to je sad bilo pre 20 godina, ali naša slična situacija bila Young Boys je tu dominirao 2-0 i na poku sreću su ovi izvukli 2-2, ona dva Žigićeva gola pa su posle u revanšu to rešili, pa je bilo, eto i Salzburg je bio takav i Krasnodar je bio takav gde su oni bili, mogli 5-2 da bude, bilo je 3-2, a pritom gol nije priznat, jel to lopta prešla goleni od onog šutaristića, tako da... Vrati, kad si ti kao partizanovac, ovako sećaš toga. Pa, zato što ja iz nekih drugih razloga, to je... Šta je čovjek, brati? To je svašta nešto. Tako da oni su imali mnogo tih takvih mečeva na gostovanju, i kad su oni dobili neko gostovanje da je treće kolo, da su prošli Trnava poslednje. To ti znaš. Evo, sve što ti reći, znači Crvena Zvezda, ja ovo što sam izvukao, na poslednjih 9 utakmica u Evropi imaju 8 poraza. Znači, zadnja pobeda protiv Trabzona, ovo sve ostalo su bili porazi, znači Ferenc Varoš, Monako, Young Boys nerešeno, pa poraz Young Boys, poraz City, poraz još jedan City, Leipzig dva puta i Bodo, jel? Zadnji put kad su bili u gostima kao u Evropi, to boga mi, ali pazi, ima IHH, da, ali oni su ih te... A to su za kvalifikacije samo, izvinite. Da, ali pazi, i u tim play-offovima gde su oni prolazili taj kopek, to su bili nerešeni rezultati, znači... 1-1 bilo kopek, znači bilo 2-2 ukupno, pa penali, Salzburg bilo nerešeno, Krasnodar na kraju bio nerešeno, tako. Da, znači to nisu bile pobede. A doći ćemo do tog momenta, imamo ozbiljan problem sad sa koeficijentom, mislim, očajno, ovo je baš tuga. Ja mislim da smo ispali ispod 20, ili tako? Ne pričam sad za ovu godinu, mi smo zadnji, pa smo zadnji, nego pričali smo pali ispod 20 za naredu. Da, mislim, ali pazi, to je još isto živa stvar, to će se još kristalisati, ali poprilično ćemo biti u problemu, mislim, to, ali nismo znali da iskoristimo i mi smo to da pričali, evo, pre 2 godine, pre 3 godine, mi nećemo znati to da iskoristimo i taj moment je, nažalost, prošao, ali sad treba opet staviti prst na čelo i razmišljati zašto je došlo do toga. A pritom si imao pobune žebave, ajde ovo sada, mislim, imao si Mornar, imao si Lugano u slučaju Radničkog i Partizana. Pa vidimo si jedan i Maribor koji si morao da rešiš, na primjer, isto strane Vojvodine, razumeš, mislim. Ajde, Ajax manje više moglo i to, ali definitivno si ono, Maribor si morao rešiti, mislim, tu ne priča. Ali dobro. Partizan Gent, 0-1. Utuge, boga mi. Što ti prvi, ja... sva što bih rekao, a treba će mi vremena, bolje ti prvi. Koliko puta se Partizan susretao sa belgijskim klubima, to znaš što bilo? Ovo je osmi. Nije, imao si Anderlecht, imao si Genk. Imao si Gent. Koji je ovaj ispao, ja mislim da, znaš ono rođak belgijskog kralja, ono Šena, ja mislim da je ovaj rođak belgijskog kralja, svi belgijski klubi se Anderlechtu uživaju, i Charloa, i Genk, i Serku Briži, ne znam što je sve to bilo. Genk je ispao, Gent je igrao nerešeno, pa izgubio kući, Charloa je izgubio jednu, i mislim ono skoro nam je jezivo ono protiv. Pa ne, mi nemamo nijednu pobedu protiv belgijskih ekipa. Da, glavno je bilo Anderlecht. Tako je, to se prošlo na penale, ali ja mislim da je to jedini prolazak protiv klub Riža u grupi si izgubio oba puta. Da, bilo je 4-2 i 0-2. Tako je. Jer Washington dao gol. Protiv Riža, ja manjko. Šta sve ja pamtim u mladosti, bože mi se. Dobro je mi to bilo prilično tužno. Aleksandar Radosavljević se kao golman tada Partizana navadio lopte iz mreže. To su bili neki penali, to je Petrić je, ja mislim, tada igrao u klubu Brižu, seća se izvodio penali. Ne, ja pamtim Briž po tome, po golu koje je Perišić dao, gde lopta ulazi. Znači, ti imaš odmah u tom trenutku Partizana tri reprezentativca, Javrančić, Krstajić i Đorđević. Lopta prolazi kroz peterac, sva trojica u isto vreme uklizavaju, sva trojica maše lopta, ove ostane zadnju stativi u bacu mrežu. Mislim, ja sam gledala sa toga, se kristalno jasno sećam po zonu. I narednih 15 godina smo gledali iste takve golove, ono, non stop, i gledat ćemo ih još 15 godina. Tako je. Sve u svemu, ne znam šta bih rekao, ono je jako tužno izgleda, ali opet, nešto je meni nekako zaključak svega toga, ok, jako je tužno, stvarno je tužno i jako izgleda očajno i sve, ali ti si i tako tužan imao dve... Jako mrzim izreku i frazu 100% šansa. Za 100% šansu bi šamar. Znači, kad mi nekog... Ono što je Garnačev sad imao je bila 100% šansa. Ne postoji 100% šansa. Da je 100% šansa... Nemoj to da pominješ. 100% šansa da je 100%, ona bi bila gol. Znači, nije 100%. Kolosalna. O, bravo. Kolosalna je to. Zato je on to. Kolosalna, tako je. Kolosalna je prava reč. 100% ne može biti. Zicer. Može zicer. Čujem da to su pesme. Grandiozna šansa. E sad, Elem, pazi, imao si šansu kolosalno onog nesretnog Lazarevića. Znači, da je Jurčević bio tu u tom trenutku, bi ono pogodio. Mislim da je Jovanović bio tu. Mislim da svi osim, da sam ja bio pogodio, da je Vuk bio pogodio. Ali šta mene u loš kontekst stavljaš, ja sam golgeter. Ne, pa u dobar kontekst stavljaju, no Lazarević bi... Ne, kao da je Vuk bio, on bi... Ne, kogo da je bio, da je bio moj tata bi pogodio. Znači, ono, apsolutno, onako Roman Poličenko, živiš. Smiri se. I Pavel Pogrebnjak. Joj, vrata, oni su svi plavi, vrate, tica. Srenjaninski Johan Elmander, a malo se farba. Oju, Johan Elmander. Tako je, uf, tvoj. Ne, onaj Bugarin što pije, to sam ja, vrate, onaj, kako zove? Koji tačno Bugarin ne pije. Onaj, bre, futbaler. Jordan. Ovde neka rima u pitanju, tako da... Jordan Lečko, kako zove? Lečko je bio čelak, mislim da nije. Tu je taj alkoholičar. Da. E, taj sam tu. Koji Bugar nije alkoholičar, pitaći to opet. Berbatov. Jeste, brate, kako nije? Berbatov, on uživa, on je imao para. On umereno pije. Kako ti očekuješ da ima nekakav prijem lopte, a da nije pijan? Ne. To zahteva koordinaciju. Umereno. Jer kad budeš umereno, možeš svaki dan. Razumeš? Pa šta onda Trifonivado da kažem? Berbatov je evropski Bugarin. Ne, Trifonivado sam oružan, vrede. Berbatov je evropski Bugarin, vrede. Če, ko je još bio? Da je bilo onaj Stilijan Petrov, ali pošto je prenosio. Da, jasno, igro, pa to ti je ta ekipa Manchester City, a to je Petrov. I Veliko Popov. Pa i Martin Petrov je bio, oni dvojica su bili. Martin Petrov je osnovili, mislim nije bio naš. Da, Martin Petrov je bio da Stilijan. Da, isto reprezentacija. Baki, ozbiljni igrači. Ne, ozbiljna priča. Ozbiljna. Pa imao si jedno isto ozbiljno igrač, zatim i Zagorčić, ozbiljno bugarski reprezentativac. A da, trener... To nije on čuo za sebe, zemljuče. Bio čovjek u igru za reprezentaciju bugarski, igrao čak na evropskom prvenstvu za njih. Moj dečko ti. Bio trener Vojvodine u dva navrata. Najveća pobjeda Vojvodine u ovom veku je delo tog čovjeka. Brate, jeste vi realni, brate, čupate, brate. Pa, brate, 4-0 sa Saborijom, brate, čak i ja znam, evo. On je bio teren. Tako je. A, da, znao sam. Zar nije Laza Bakman zurlavao šta sad i se vrzmao mislima Zlatomira Zagorčića? Jeste. Tvoj kolega Lazo Bakman, treba bi se ugludbaš malo na kolegu. Kolega tvoj bi to znao, u ponoći ga probudiš. On bi uzao mikrofon i... Tako. Elem, kažem, Partizan imao tu šansu preko Lazarevića, imao onu šansu preko Đoleta Jovanovića u padu. da, pazi. I ono sa Danjinu koja režija nije uhvatila. Tako je, znači, opet si ti realno mogao da odigraš makar nerešeno ako ne i da pobediš. Znači, opet se pokazuje da je taj kao i što si dobio taj Lugano u gostima i mogo si da ga prođeš, da nisi idioti, da ne primiš onako glupe golove. Izvini, ja nisam bio pred tim mislima, no i drugi gol protiv Lugana u moru, ono retardirani golove koji Partizan primio kroz moj život, ono je visoko kotiranje, ono tri čoveka oko njega, lopta ide, ono dvojica gledaju, ono kad sam vidio, mislim, nisam gledao utakmicu i dobro što nisam gledao jer bi ono polomio mi se u kući. Moram da šlagvortiram, interesantno pričamo, tako bilo nešto dosadno poslu i pričamo o strancima u Zvezdi i Partizanu. I dođemo od jedna onako zaključka koja možda je bukvalno da se istetovira, brate, znači bukvalno jako dobro. U Zvezdi od stranaca igraju loši igrači, a o Partizanu slepci igraju, brate. Ali bukvalno. To su kao amateri, brate. Volim što si šlagvortirao tu priču. Pojavio se tekst u Mozartu, neću komentarisati sami tekst, ali je naslov bio poprilično onako dobar, parafraziraću ga, a to je kako to da Duljajevi stranci sada ne igraju. Odnosno ne igraju na tom nivou koji su igrali. Čoveka nema da kupio 6 meseci da je ga napadaju, zato da ono govorim. Za razliku od ovog koji ima konferenciju za štampu i koji kaže, to je velika priča koju on pravi, velika borba trenera, a prva utakmica Igorova protiv TSC-a, seti se kolači besplatni pekari. Tu tačno vidiš ko je percipiran kao pretnje, ko je percipiran kao neko ko nešto radi i ko zapravo... Radite nešto u Evropi, uzmite neki bod u Evropi. Tako pomozite srpskom futbolu. Tako pomozite srpskom futbolu. Ovo je dobio 42 gola u 3 meča, bret. Stvarno. Pazi, u momentu kad je to govorio, tad i jedin iskupio vodu u Evropi. Ne ulazim ja u to, nego normalno kao svak pravi zvezdaš. 6 poraza ima u grupi, mislim, je to Liga šampiona se igrala dobro, mislim. Ne, sve to stoji. Elem, hoću da kažem, i ovako nakaradan Partizan je mogao ode do nerešenog rezultata, kao što je mogao i da prođe Lugano, i opet mi to govori, znaš, kao ok, znači, nije to baš potpuno ekipa bez kvaliteta, ali definitivno neki padovi u pažnji, u koncentraciji, to ne znam da objasnim, to su kakvi sto blackouti, ono ti se moraju desiti, ono, eto, Partizan je... I koliko je primljen, da se lopta vraća čoveku koji ima 20 metara prostora da centrira i lopta ulazi, između 5 igrača, pritom on udara s glavom, slab, nikakav, svi su nešto zbunjeni, čak Jaca Jovanović nešto ne zna gdje lopta ide. Sreće u tog Jovanovića, njega da nema. Vi bi, brate, igrali sa kabelom Srpsku ligu Vojvodina. Pa bi, da. Da ne igrali bi onu Beogradsku, ne imali s kabelom, da... igrali bi s donjim tovarnikom. Ali pazi, čak i on tu reagolaš kod tog gola. Da, pa ti 100 puta reaguješ dobro, može da ti se si jedno da reaguješ. Ne, naravno, ne može biti kriv nikada. Da primi sve, znači da primi svaku utakmicu po 5 gola. I primi 5 minuta, posle toga skinuo čist gol, imao paradu, ono, šutirao na stativu, tako da. Ne znam šta bih rekao, toliko tužno da ne znam. Igrao onaj sa Ničanin još. Ne, vidi, s obzirom doveli su nekoga, mislim, ti si platio 850.000 € za nikada, pa brate, i prodao si Kovačevića u Kadizu. To je još okej, to nemam problem nikakva, brate, znači dati, to je, jel dato nešto za Fabrisija svoje vremena kada dolazi? Mislim, data neka svoja simbolična. Ovo je najgori transfer od dana, mislim, Fabrisija je bilo pa za 5 minuta da ono pao je s Marsa. Pa i onaj, kako se zvao, onaj ćelavi brazilac na štoperu Andres. Lugo Vitor. Kako? Je Lugo Vitor. Ne, posle Krstajića je bio spod... Ne, pa bi su došao posle Krstajića, ali to je Anderson pošekao. Anderson, da. Koji nije ni igrao na kraju. Pa odigrao tipa jednu utakmicu kupu protiv Radičkog iz Kragujevaca. I dobro da bilo to što bilo. Pa on je odigrao jednu utakmicu, mislim da čak bi dao i gol tad. To je poslednja utakmica kad je bio stari semafor Lampaš, to je poslednja utakmica Radičkog iz Kragujevaca. A, dečko, svi ovo kakve, samo se vadi iz mozga. Počeo sam pijem ginku bilobom. Se sećam. Uzima nedozvoljeno sredstvo. Maže se ginka bilo. Kako si psihički ona, transparent. Tako da, ne znam, mislim, ovo je pretužno. Partizan će biti ono, pa ne veži si jedini klub koji će ispasti sva 3 takmičenja u istoj sezoni, što mislim, ono, neverovatno. Znaš kako, ovaj tim, tako kako je formiran, mi smo stalno pričali o tome, znaš kao, ono, treba da fizički budeš jači, pošto ono, što, nažalost, kada si Partizan, za ceo moj život je da je to fizički nespredna ekipa. I valjda u pokušaju da se to nekako koriguju su dovedena 3 igrača koji su kao ono fizički dominantni, ne znam, Mujakić, Arijaga i Grimaldo, ali to su igrači koji su po profilima, po mnogim stvarima ono popuno neadekvatni, drugo igrači koji su tu, ja ne znam koja je funkcija, ono, da skloniš Alda Kalulu koji se jedini bori zbog neke, ono, marginalne stvari, i to je pattern koji se ponavlja, prvo si imao to s Morenom, pa si to posle sa Sadikom i Sumom, pa, znaš, kad se to 3 puta dešava, brate, ono, malo je providno, jer se stalno sa jednim trenerom dešava da neki stranci, ono, iz nekog razloga ne igraju, pa ono, posle sa Sladanjem, pričamo, ovo ničemu ne služi, ako neće da igra, ako nije tu 100%, pustite ga, prodajte ga, nemojte da ga cvarite, valjda ste doveli tog Jovanovića da ga zameni. Mislim, ceo način na koji on dovodio igrače i kako on komunicira sa njima. Cela taktika koja on postavlja sa Zakinom, što se inače ponavlja kad ti gledaš istoriju Partizana, pogotovo sa njim, ti si imao Babovića na zadnjeg veznog. Tebi Saša Ilić igrao zadnjeg veznog u, ne znam, 30 nekoj godini. Tebi igrao Jojić zadnjeg veznog. To stala ta neka Andreja Pirlo priča kao neki playmaker koji će da nešto, čemu to duva u odbrani. Uvijek imaš igrača manje. Neka Jojić Pirlo. Tu je to. Nema Pirlo te zubiće, to je to. Nema Pirlo ništa ko... Pita i Bobana Bajkovića koji je vadio mrežu. Da, da, ne vezi. A kako, jedna gore ekipa što ja znam, mislim, ne znam ko vi to hronološki, ali koju ja znam od Partizana je ono sad pre godinu dve kad su vratili ove sve bivše igrače. Kako ono meni bilo drago, mislim zbog Zvezde, jeli? Kad igrao Ivan Obradović, ovaj kako zove, ovaj Lazar Marković, pa Zeka Jojić bio kolovođa. A ne, ali tu, znaš šta, mislim, kao i tada, i opet će morati doći neki Ilija Stolica koji će da se zahvali svima na saradnji, razumeš, i onda krenemo opet iz početka. Nemaju sad koga da dovedu posle ove. A brate, ono, njemu isto priča, znaš, ono kao, pa što ga napada, te krešu, brate, znao si šta dolaziš i rekao si kao neću više da dođem. Znaš, kako moguće da, znaš, Slaviša Kanović, ne znam, nudilo se 100 puta da se vrati, iza Marka Nikolića, pa se nikad nisu vratili. Niko njima nikad nije rekao što ne dođete, zato što skapiraju ljudi da oni neće da dođu ako situacija je takva, oni ne kaljuju sebi ime. Ja da sam u takvoj situaciji neću da dođem u klub koji raspada, neću, neka propadne, ne zanima me. Da se preko mog imena nešto pere i da moj rating pada i CV pada zato što su stvari oko mene katastrofa, neću da dođem. On se vraća iz nekih njegovih razloga što mi je mogao posao nije drugi da nađe. I zato i došao ta cela priča o tome kako idem do kraja. Sve ono oko njegove pojave, njegove komunikacije toliko više postalo i odvrtno izlizano. Šugav lik malo. Mislim, stvarno, ono, ja nemam ništa protiv, ono, direktno protiv čoveka, vidi se da voli taj klub, ne kažem da ono, pri čemu mislim da čak ova situacija takva kakva je, to je neki raskol koji je došao pred početak priprema, menja se ekipa, očigledno će neku drugu filozofiju tima, ovo protiv Genta čak nije bilo loše, realno je moglo da bude nerešeno bez problema, nije on kriv što Đole Jovanović sa 5 metara ne može ubaci loptu, ali kako radiš, tako ti se vraća, postoji nešto što se zove neka karma, znaš. Ja bih samo voleo da napravim jednu paralelu. Ja mogu da kažem da sam prošle sezone uživo prisustvovao na 90% utakmica, a sve sam odgledao preko malih ekrana. Isto tako sad, ajde, ovo što su bile zabrane bez publike i tako dalje, ali isto u istom maniru će nastaviti bez obzira ko je trener. To me nikad ne zanimalo, mislim, zanima me naravno, ali to je iznad toga svega. Ali ću reći samo jednu stvar, ja lično ne vidim apsolutno nikakvu razliku između ovog Partizana, između Partizana Igora Duljaja, između Partizana sve posle Save Miloševića pa na vamo. Ja vidim, prethodni trener je bio taktički sposobniji i... Ali to su tolike, to su nijanse. Ne, ovo već više i nije, jer ono što je Igor odigrao protiv TSC, a ovaj ne može na Sony PlayStation da nacrta. Znači, one bravure, znači, ti imaš situaciju gde te, ne znam, Belić ulazi iz drugog plana, gde ti imaš način na koji se Kanute okreće, gde ti imaš formaciju 4-3-3 i svašta nešto, znači, ti si vidio tu neku naznaku. Od momenta odlaska Kristijana Belića, apsolutno ovo identično. Znači, ti si imao srećne neke pobede u nadoknadima, ne neke, imao si dobar broj u nadoknadi vremena dati golova, preokrete. Belić bio tu, ajde da kažem, čak i za to vreme. Ali, čak i za to vreme, ali nakon toga, znači, po meni, to je isto tako, isto je to Dulje gurao za Hida na zadnjeg veznog, Natha na zadnjeg veznog isto. Pa njegovo čedo, moramo i njega, mislim, ja ju ne volim, ali on je taj koji je to prvi pokrenuo. Isto, te iste gluposti, znači isto tako je duvalo nazad, tamo je dalje Kanute, ovu su jadnici su tamo pokušali to da pokriju, međutim dok nekad je moglo, nekad i proti nekih ekipa može, proti nekih ne, ali isto tako ti dođe Železničar Pančevo u kojoj u tom momentu se bori za surovi opstanak i stvoriti 5 mrtvih šansi, ono, možete napuniti u budalu, a da ne pričamo kako su te punili. Svako ko je pogađao, ono, a svi su imali po 5-6 šansi, a da ti Krunić i Jovanović u tom momentu ne izvade, ono, 10 intervencija, ti si bio potopljen, tako da po meni ovo je slika i prilika Partizana već nekoliko godine, ja ne smatram da Stanoje loše radi, apsolutno, ali ne mislim da Igor Dulje bio nešto toliko značajno bolji. Znači, po meni je to sve isto. Dobro, ja sam to malo emotivan, jer meni je krivo što se sigurno to tako završilo, jer ga ja mnogo volim ovako generalno, ali... Slažem se, ali mislim da treba razdvojiti umetnika od umetničkog dela. Dobro, jeste. I mislim da tu, po meni, možda dođe Sveti Petar da bude trener. Znači, tu apsolutno... jasno je da klub, strukture kluba ne funkcionišu, pritom ne mislim samo na upravu koja je šlag na toj torti. Tebi je jasno da ti omladinski pogon slabo radi, da taj teleoptik ne radi kako treba, da tu uslovi... Čemu se i ne vrede na to što imaš? Zašto Matej Stipanović ne igra? To je pitanje na koje niko ne mogu. Dao si Mihajla Petkovića Napretku, čovek je eto, dao gol sad u kom kolu, mislim, znači igra konstantno. Mihajla Petković koji je kod Stolice dao prvi gol na debil, tako? Da, jeste, u Ivanjici. To je javno, tako da. Znači, imaš, eto sad ti otiš Aleksa Janković, čovjek isto, da kažeš, aj to neko dete kluba, mada mi ta fraza i to ide na kurac, ali... Kolos ovog kluba. Osjeća grb, osjeća težinu dresa. Za to bih isto šamara. Ali, elem, znaš kao, prodao si ga, dovodio si Kovačevića, platio si ga, ne znam koliko, 350.000, ili koliko su ga platili, ono bilo je to panična kupovina. Dobro, to je više bilo jer si Miličić povredio, tu stvarno, mislim, procena bila loša, ali to je iznuđeno rešenje to. Ali onda na kreni, taj dečko nije odigrao loše toliko, mislim, jeste imao kikseva, ali bio je soli, onako, soli, pa bolio od nikada Mujakića, mislim, se ne zajebamo. Ono, Mujakić je... Ne, nije samo to, mislim, ti si dao skoro €1.000.000, mislim, za klub kakav je Partizan, kogoto tu zvučalo, dao si skoro €1.000.000 za čoveka na štoperu, mislim, to je... Šta, reci. Ne, moje neka cijepanja su. Ako, šizofrena. Da. Mogu da vas prekidam, za Vujića pitanje. Sad ima, koliko ima, 8-9 stranaca u Partizanu, crnaca. Pa imaš dva, u 11 imaš i dva domaće igrača. Imaš dva. Pa ne, imaš dva domaće igrača, imaš Svetu Marković i Aleksandra Jovanovića, Mujakić bosanski pasoš i Jurčević Slovenac. Dobro, ex-ju računamo ko stranca. Pa natko ti Izraelaca me zajebavati. Ma daj, nemoj me jebati, nije produkt naše škole, znači to se ne računa, mislim na domaće. A čekaj, ne znaš što si ti besan, ne znaš što sam teo da nemaš više. Natko. Šta sam teo da pitam? Za koliko, sad to se nakon uredi crnaca, a za koliko crnaca si čuo ranije ti kao sjajan poznavalac statistike, ljudi i svega? Pa ni jednog. Od ovih. Jesi čuo i za jednog? Ekipi ni jednog. Znali smo za Bibra Sanatha jednog. Ne, deo Vusu je i to. Ma ništa, ma kakvi, ko će gleda? Ne, pa pitam, samo pitam. Ko će da gleda MLS, da gleda ono... Kako ima taj drugi... Garibaldi, kako zove? Grimaldo. Od onoga što sam čuo od jednog momka koga znam koji kod tog prati, on kaže da je kao Grimaldo stvarno pravio razliku Libertadores i sve ostaje da je stvarno igrao dobri. Pritom on gleda, pošto on sad živi u inostranstvu, pa on navija za Boku i sad zašto navija za Boku, on gleda taj južnoamerički fudbal koji su manut. Pozdravim ovom prilikom, ako bude slušao, zove se Luka. Pozdrav od nas. Kako zove? Luka se zove. Luka, brati. I on tvrdi da je kao Grimaldo pravio razliku i da će to biti super, mislim, ali postoji dosta igrača koji mogu da prave razliku, pa ne kliknu, mislim. Meni, recimo, ja sam uveren da je Marko Elijente trebalo da bude ono štoper i dan danas. To najpismeniji štoper koji su za Makije Banjaka, što zatvrdio da je suludo što smo ga pustili jer se vidi da je čovjek obučen, pa nije kliknuo. Da, Marko Elijente, a stvarno ponovio bih moje reči. Znači, Zvezda ima loši igrača, ali vi imate teške slepce, brate. Ošlepce. Ne, mi, Partizan kad pogodi van serijski, ali kad promaši, to promaši. Da, sve pare ovog sveta. Tako je. Pa isto je van serijski promašaj. To. Nema između, nema da nešto bude... Ko sad valja Saldanja? Mislim, valja. Pa pazi, Saldanja ti sad ništa ove sezone nije odigraš, nijednu utakmicu kako treba. Pa svi oni valjaju, bitno je kako si ti u kontekstu, bitan je da kažem celokupan pristup u svega toga. Ne može, velike su to zvezde sad u ekipi. Naš, Kalulu, taj kako zove Ovusu, Castillo i to. To su ozbiljna imena futbala. Kalulu je čovek koji ko ništa drugo ima pristup, ono ko želi da bude tu, vidi se da mu je stalo pritom. Ima neki CV. Lažni Kante. Lažni Kante, Jay došao da igra, mogu bi za basket da dođe, tako da ne znam, može da se prođe taj, valja igrati tu konferenciju, ja nemam pojma ako se ispadne, mislim, koji je Nikad nisam pristalica nek se izgubi da se kao nešto promeni, to je najgori stav. Dragan Trajlović izmišlja kup konfederacija Južne Evrope. Kup prijateljstva. Nešto, brate. A to možda se kvalifikuješ na taj kup samo ako sve izgubiš do sada. Znači mi pa naveži si ko je treći, Santa Coloma otprilike. Santa Coloma je protivnik Partizana kvalifikacija. I one, brate, i dovesti one slepce, one Sabahe i to, brate, sve u jednu grupu. Sabah će igrati Evropu, svi se zajebava. Partizan bi tu dominirao. Protiv Sabaha smo jedan na penala prošli. Sabah, ozbiljna ekipa. Pa ne veži si Santa Coloma. Mi smo se sprdali, to se vjerojatno čuo, jako se smeja u našim forama koji smo mi već i zaboravili da vrate za Sabah. Danas smo se sprdili, kao bukvalno su osnovali i kao došli. Da, notar je lupio pečat, dok su ovi naš proveravali boja dresa golmana, ovaj tamo zapisničar. Vruć papir bio. Da, vruć papir, ono, a čuje se faks stiže da su osnovani da zajedno mogu da igraju. Dobro, ajmo na TSC Makabi. Ajmo, previše smo dali vremena. Previše smo dali, a nisu zaslužili. Ali, mislim, evo, ja sam se molio sam Boga da ne bude isto kao protiv Brage prošle godine, ali apsolutno isto. 2 crvena kartona u 2 minuta, neobjašnjivo. A bolji su ovi, brate. Pa dobro, bolji su, čekaj, bila je bolja i Braga prošle godine, nisu se ni potrudili prošle godine, primili su 6 komada onog čim su izašli na teren. Sad ovo, ne mogu da verujem da napriš tako, znači ja bih zaista obojici natero ih da na papiru A4 formata napišu šta su hteli da urade s onim. Đorđević, mladi Đorđević je dobio, ko je drugi, čekaj. Đorđević to znao. Banjac. Da, Banjac je dobro, da. I to su ti kao dva među bitnim igračima. Znači nisu ti, ono, 17 sa klupe koji ti ušao, nego ono, 2 od 5 najboljih igrača na terenu, kao. Ne mogu da verujem, znaš da napriš takvu budalaštinu i sa čime će, mislim, okej, meni je jasno da su oni zadovoljeni tom konferencijom, da je to njima dovoljno. I to im je i mera, pokazalo se do Ligi Evrope, mada su, ajde, imali ono nerešeno, ovamo, tamo, bilo je tu dobrih minuta, ovamo, ali znaš, ono kao prošle godine je pričalo Liga Evrope, nam je Harvard, učimo ovamo tamo i sad onda opet na ovakav način ispadaš ono debil, mislim. Ne znam šta bih rekao. Po meni ja i dalje stojim pri svom mišljenju da Klafurić nije kalibar za TSC. Ja to odgovorno tvrdim. Gledajući čoveka i u drugim ligama, mislim da... Znaš šta, nekad to zavisi, nije samo pitanje i kvaliteta trenera, pitanje je kako se filozofija uklapa sa ekipom koju imaš. Dosta ima do toga, ta ekipa je dosta ofanzivna, on nije baš takav tip. To, ali vidi, znaš što je najgore, on kroz svoju karijeru nije imao ni priliku da igra s takvom ekipom da bude tako ofanzivna. Ni sa Šibenikom, ni sa Veležom, on to nije mogao da uradi. Razumeš, jer je bio konstantno ono u nekim... Ja imam malo i razumevanja za njih, zato što je Žarko otišao onako neočekivano. Ja nisam mislio da će dole, niti je bilo naznaka da će dole. U takvom trenutku je onda kao, ajde da se snađimo kako znamo i umemo i nekad u tom momentu... Mislim, to se deša u fudbalu svima, ne možeš to prosto da nekad predvidiš. Da. Mislim, sve što oni radi izgleda fudbalski, sve to ima smisla, doveš čoveka, to može da prođe i ne prođe, stvari koji drugi klub rade nema nikakvog smisla, ni na terenu, ni taktički, ni odnosno, sama nikakvog smisla. Onda barem vidiš neku ideju, pa ako nešto pokušaš i ne uspe, vidiš rezon iza toga, može da se složiš ili ne složiš, ali sve to deo igre, to je, mislim, što manje rečeno to boli. Transfer Stojića. S obzirom da je i TSC deo, da, moramo to. Aj, Vule, molim te, izvuci ono što si bio poslao, nađi za trenutak da sam imao hronologiju. Da, evo sekund. Znači, Stojić je pojačao Crvenu zvezdu iz tabora TSC-a. Prije 2 meseca. Tako je, za minimum. Pred evropsko, o tako? Tako je, pred evropsko prvenstvo. Reprezentativac Srbije. Da, pred evropsko prvenstvo. Da bi za Zvezdu odigrao koliko? 15 minuta sve uvijek. Evo samo da, Crvena zvezda plaća TSC-u koji vodi Lazetić $1 milion za Nemanju Stojića, usput se odreče 50% od narodnog transfera Petra Stanića kao i 20% od Lomana Veljka Ilića. Dobro, 55 dana kasnije Crvena zvezda prodaje Stojića u Makabi Tel Aviv koji vodi Lazetić za $1.400.000. Pritom Stojić je odigrao, kako, odigrao je 3 utakmice za Zvezdu. Prodaje, ne pozajmljuje, prodaje. Da, pa vazi, ovde ga je kupila. Znači... Dugo nisam čuo da neko posle 2 meseca ode, a da nije baš bio kriminalan kao što to se mnogo redko dešava i ne dešava. Treba naći žicu porodičnu Lazetića i Stojića. Pa ne, ja razumijem moment da ga Lazitić dovede, to mi nije sporno, on je njemu da služen, njemu bio desna ruka na terenu i u TSC-u, sve to stoji zašto ga on dovlači, ali naš taj moment, kakvi su onda planovi Zvezde bili sa njim, ako ga tako lako se odreći, pazi, Zvezda je obrnula 400.000. To je plan Manchester City kad kupuje Riyada Mahreza za 80 miliona, samo da ga niko drugi ne bi imao. Tako je. Sjeti se prve sezone Riyada Mahreza posle Lestera, posle one sezone, i to ne šampionske, nego one posle da je to pršti golovi, asistenciju, dođe tamo gre klub. Okej, to je do lične ambicije pojedinca. Oni su ga bukvalno kupili jer ga niko drugi ne bi imao, a ljudi su i Liverpool i Arsenal i svi su teli da ga dovedu, i sretni ne, mi ćemo da ga uzmemo i čao. To je bukvalno ista priča. Pa ista priča je Sremčević, mladi Uroš Sremčević, kog si kupio za 2 miliona. I pre svega mali Uroš. Tako je. Kava je direktan primer toga. Ali do duše sad je asistirao pa se malo vraća. Ali eto, Sremčevića si kupio u tom momentu, čovjek prži ligom. I nisi platio. Da, za 2 miliona, razumeš, i sad ga šalješ u grafičar. Stojića si kupio da ga niko ne bi drugi kupio i sad ga šalješ u Makabi Tel Aviv, mislim. Znaš, mi hoćemo da pratimo te trendove, evo sad smo imali evropsko prvenstvo, primjer svi vidimo, dečko 17 godine igra, mislim, kakvo crno više kaljenje ako imaš, okej, imaš 19, kakvo kaljenje, ili možeš ili ne možeš. Znaš, kakvi crni grafičari, ono, pozajmici i sve to, okej, razumem, treba minuti čoveku, sve to stoji, ali ako si nekog platio, kao što su im dali pare za Sremčevića, ok, mislim, nije ni lako napraviti balans da igraš ligu šampiona i da razvijaš klince, to je uvek težak balans ako si dominantan, to je za te ekipe koji su dominantno prvenstvo kao za Rangers ili Celtic u Škotsku ili kao, ne znam, za nađe mi neko prvenstvo za Dinamo, na primjer, u Hrvatsku, kogod, znaš, teško je naći taj balans, ali mislim, taj stalne pozornice i to. Pa pazi, ja to ti najbolji primer tome, i to sam baš dosta slušao sad, isto je, apsolutno je prekopirana priča, Rijeka je pre koju godinu poslala gotovo pa jedno 6 igrača je poslala u Hrvatski Dragovoljac, koji je ono u oktobru se znalo da će ispasti iz ligi, znači bilo je evidentno. I šta su oni uradili? Poslali su klince, ono, brdo klinaca, 6 igrača mislim da je otišlo u Hrvatski Dragovoljac, jer znalo se da će tamo igrati. Znači, ali igraju jedan rasterećeni futbol, svakako se zna da će ispasti, nema šanse da opstanu, nemaju ni financije, nemaju ništa, nemaju svoj stadion, u tom trenutku nemaju ništa, ali igraju su taj prvoligaški futbol, prvu ligu igraju. I ti si posle 6 meseci igranja takvog futbala, znači za poslednju ekipu na tabeli gde ti bilo jasno da ne možeš ništa, da ovo da ono, tebe je stasalo 6 igrača. Od tih 6 igrača 2 su igrači za tvoj klub, znači da igraju, da se bore za titulu, da se bore za Evropu, za kup, za ovo, za ono, je došlo do finala kupa u krajnjoj liniji. A s ova četvorica, jedan je otišao u Evropu, prodao si ga, drugi je igrač za neke ekipu sredine tabele, treći isto, razvio si neke igrače negde. Mi imamo, opazi, a to se uspe u ligi koja ima 10 klubova, a mi imamo 16 klubova, pazi, ok, evo sad poslali su igrače Ofka Beograd, zašto taj Sremčić igra sad za grafičar, zašto ga niste poslali, Ukrajina idu u Jedinstvu iz Uba. Znači, ono... Nebitno, ne navodim primjer, Jedinstvo je posljednja tabeli, pa sam zato rekao, mogu si gde god da ga pošalješ. Znači, taj moment meni, naš, nije jasan. Izvini, nije ni planski, ni sistemski, ja sam za to pustiš klinice da igrao, recimo, oni su to radili s onom generacijom njihovom najboljom 84. To je Dušan Basta, to je Boško Janković, svi ti momci su više neke pozajmice negde. I posle su se vratili i to je prštali se, su napravili karijere, ovo otišao u Dinezova, otišao u Dženovu gde su se išli, ali to bilo planski, oni su planski poslali ti 4-5 momaka, nije Dejan Milovanović bio tu, još neko je bio u toj generaciji, ne mogu da se setim, koji isto išao sa Bastom i sa Boškom Jankovićem, i oni su napravili toga ekipu, neki bazu koju su imali jer je bilo planski, ovo ovde, pa ti ćeš ovde, bez ikakve ideje, bez ikakve neke komunikacije, mislim, kako ti rekao, prosto... Ne, mislim da opet kažem, u Hrvatskoj je bio taj moment B timova. Imao si Hajduk 2, Dinamo da, Osijek 2, Rijeku, znači Rijeka Dušaj prvo ugasila, ali znači imao si te druge ekipe koje su igrale prvu ligu. I jednostavno, mislim da je tako, mislim, ali tu sad imaš opet i to glupo pravilo bonusa, što je za neke glupo, za druge nije glupo, za treći se podrazumeva, da igraju bonus jer nemaju igrača, tako da, znaš, nije, opet, to je u pravu si, bez plana, bez svega, ali u tim klincima, da kažem, u tim mladim igračima leži ti odgovor zašto ti koeficijent opada, zašto će ti tek opadati, zašto, znači, i jako je lepo, Igor Matić je bio gost kod ovoga u Sputniku, bre, kako je, kod Milićevića. Jako dobro je rekao, mislim, izrekao je mnogih gluposti, ali jednu stvar je dobro rekao. Mi nemamo fizički brze igrače, znači dominantne, fizički dominantne igrače. Ok, naši igrači trče 13 km, ali to nije funkcionalno trčanje, mislim, to toga nemaš ništa. To je razlog, baš sam to mislio da zašto su odbrane takve kakve su nam, zašto nam odbrane ono nikad gore nije, zato što da bi ti igrao da možeš biti fizički spreman. Tebi je mnogo lakše da budeš fizički nespreman u napadu nego što ti odbrane. Tako je, apsolutno. Kao špic, vesnjak, krilo, čak. Tako je. Ali upravo zato što se klinci razvijaju, to je on rekao, ja se slažem, znači ne možeš ti klinca da razvijaš u Crvenoj zvezdi koja je predominantna, koja apsolutno ima dominantan poseg gde je proti koji timovi igraju bunker, znači tu nemaš moment kako da razvijaš klinca. Nemaš sredinu, nemaš okolnosti, nemaš taktiku, nemaš ništa. Tako je. To je sve funkcija rezultata. Ti moraš da bi razvio jednog takvog igrača da ga pošalješ u ekipu koja će igrati tranziciono, znači koja će tranziciju gde on može onda da razvije brzinu, te neke odluke u trenutku, znači da donosi dobra rešenja i tako dalje. Znači, ali to jednostavno mnogo je tu problema i mnogo je bitno je da mi otvaramo stadione za ono, i to ne za fudbal nego za folklor, ono, ispostavilo se tako da, ali... Tebi smetaju stadione za folklor? Ali smetam folklor kao takav. Ovo sad si malo nadvratan. Jebo ti pljuje pozorište, kazalište, pljuje folklor. Ništa nije sveto. Ništa. Rekli smo, što se tiče ovih kvalifikacija naših, eto, ostalo je da Zvezda i TSC urade nešto u tim Evropama i da nam nekako spase koeficijent koliko toliko, ali bojim se da će to biti baš poprilično tužno. Čak i sa ovim prikazim ja jeste mera TSC, zaista je mera Liga konferencije, mislim da je čak to možda i previše u ovom trenutku, bar ovo što je TSC pokazao ove sezone, a Crvenoj zvezdi mislim da je Liga Evrope apsolutno mera da se nešto uradi, a vidjet ćemo i tu kako će se provoditi. Ove nesrećnike ne pominjamo. Ako bude grupa... Ja ne vidim kojim silama, ja bih jako volio, ja ću da javno izviniti ako sam pogrešio, ja ne vidim kojim nebeskim silama Partizan može da izbaci Gent. Ja ne vidim kako, oni mogu pobediti ko su pobedili Lugano, oni ne mogu proći, nema teorije. Ja nisam poznat čovjek kao optimista, to svakako stoji, ali ubite me, ja ne vidim kako Partizan može da prođe. Dobro, ubit ćemo, to nije to problem. Nije problem, evo. Ajde da smislimo to kako da prođu. Ja ne vidim kako mogu da prođu. Ne vidim, znači sa ovakvom igrom i sa ovim, čak i da izmišlja kao protiv Dinamo Kijeva što je stavio trojicu nazad i ne znam šta, mislim to, ja ne vidim opet kako im to mogu da prođu. Ne vidim silu kako da prekuce. To je tim koji je pre svega psihički ubijen. Da, ne možeš ti to rešiti. Pazi, slično se dešava Vojvodini, doći ćemo do lige, pa znači oni su psihički ubijeni. Danas sam sedeo i pričao s ljudima, šta to oni sad mogu da urade? Šta mogu da smene Bandovića? Hoće to psihički dići. Čisto tako, šta ti ovde možda uradiš? Da smeniš Stanojevića, šta si uradio? Ništa. Samo sam prije šveću zbrku. Dovećiš ko znaš šveću budalu. Pa ne bito koga ćeš doveti, to su igrači koji su ubijeni u pojam. Njima treba, mislim, ne znam šta treba. To je psihoterapija koju oni moraju da posete. Ono 2 nedelje sad u reprezentativnoj pauzi, ono da odu deče selo, ono da vidim može i govore, mislim, ono pa da... Ali verujem da bi se menjali s tom decom bez roditeljskog staranja, apsolutno, je ovo prilike s tako i osjećaju. Idemo ekskursiju decu. Ajmo na Superligu. Superliga, Mladost Čukarički, 200. pobjeda Nenada Lalatovića u takmičenjima, moram da čestitam za vas. On je kao vino, kao i ekipa cela. Saša Stamenković je kao vino, taj čovjek. 39 godina. Ovo je najbolji Saša Stamenković. Retko kad je Saša Stamenković bio dobar, ali ovo što radi čovjek... Saša Stamenković zadnje 2 godine fantastično. Moram izvući, Fust je izvuko godišta. Pa bez bonusa, pa poslao sam ti, da. Bez bonusa, znači ovako. Centar gerijatrije. Stamenković 39 godina, Janko Tubasević 39 godina, Udovičić 36, Cvetinović 35, Ljubomirac 34, Joksimović 34, Pejović 33, Ćirković 32 i Andrić 32. Tako da... To je 35 godina prosjeka. Da. Znači, pritom imaš i Varjaču koji isto tu sam nije naveo, ali da. Varjač je van vremenski godine, za njega njima je. To je ono beskonačno pored naša. Da, ali kakvi golovi Ljubomirca, svi ovom činu kako je zategao, nema šta. Varjač golo. Još on kuki, još ne znam koji je bio s ove strane, dodaj pa dodaj, okama, šta ti dodaj? Du, iz kolena kao Ronaldinho. Ima prezime koji ima 40 godina. Najmanje. Šta reći, 2 gola čovjek dao, 3-1 je bilo, prvi je zaista spektakularno, upisao čovjek i asistenciju. Kako dobro, paralela si Soko 2 gola i ovaj. Da, Mislim, dobro si Soko jedan autogol dao, a to nije važno. Zaista, mislim da, Ljubomirac je fantastičan igrač tu kao pojačanje, tu nema priče, tu doveli su zaista dobrog, ali tu jednostavno mora biti, kad pređeš određene godine, mora transfer u Lučane, tu nema priče, pa onda možeš dalje. Možeš dalje u penziju. Inače, šta treba da, Ljubomirac je zadnji put bio strelac u novembru 2023. Tad je zadnji put dao gol i sad je dao gol komada. Kvalitet umesto kvantitet. Tad je dao gol Železničaru iz Pančeva. Šta reći, Lalat savladao Novi Pazar, sad je pao Lajčuka, boga mi, zanimljivo. Ima nešto u tom čoveku. Ima nešto u tom čoveku, da. Čime se on maže, bog te, ako si ne? Kopertonom. Pa svakako nekom belom materijalom. Nemoj tako. Što mislio sam na kremu za spolu? Na kolembosol onaj... Šta treba reći? Treba reći Čukarički je vezao drugi poraz, 7 golova su ukupno primili, ali mislim da tu nema. A šta je Čiča rekao? Sam ja rekao Kjači ga. Rekao si, brate, sve, nema šta, apsolutno, ti se, da si Soko 2 gola, Ljubomirac 2 gola, da si Soko dao autogol. Pa čekaj, ti si Soko je prošlom gol dao autogol ispred Zvezde, ono glavom, to je isto on. Da, naš kakav autogol je zetno, da, jeste. Autogol i to naš kakav, za špice. Vidio sam naslova 2 u onim nižim ligama juče i verovatno sutra koji će izaći. Na jednom je naslov 2 autogola Topalovića, na drugom je naslov 3 autogola neke ekipe. Brate, 3 autogola daš, to je smiješno i za beton lige, brate. Sami su tu, znam si kako su mu navijači vređali po koljenju. Martin Palermo ka promašu 3 penala. Ali tipa, znaš koja je liga, tipa neka ono somborska, sremska, nešto ono, brate, udri me da zove, Salašnoćajski i Vitojevići Partizan. Taj nivo futbola je bio. To je pravi futbol. Ali 3 gola auto. Moj dečko. Sve u svemu. Ajmo mi, brate, s futbala da napravimo klub i da igramo u Novosadskoj posljednjoj lizi. Pa vidi, postojali su neki razgovori na tu temu da RFF osnoje svoj klub, ali vidjet ćemo. Nikad se ne znaš šta nas je danas. Evo ti Vujić. Prvo, centarfor. Drugo, analitičar, brate. Treba nam za klupu, bre. Klupa svakako, ali razumeš? I igrom i svimi klubare. I, brate, ono. Ti ćeš prvi igrati klupu. Ja neću da igram s vama, druže moj, ja ću da se prodam u neki klub ozbiljno sabah. Ne, tebe ćemo da prodamo, ćemo to otkupimo po skupljoj ceni, klub ode u minus. I neko će da iskešira, neko će da bude Kićanović. I onaj Pes United sa Kastolom i Espinosom. Ja bi, brate, znaš da je bija, ja bi u Srem. Šta stav? Tamo ima dobri, ima ona Labudnjača se zove klub. Imaš klub, zove se Zeka Buljubaš. To znam, za Zeku Buljubaš sam čuo, da. Te ćeš dalje, brate. Zeku Buljubaš, da. Imaš Labudnjača je selo. Da, Car Uroš Jazek. Dobro, da, to ti je blizu. Tu bi mogo da igram, brati. Jazak je fin. Oni imaju tunel tu ti je blizu Vešanovačko jezero. Iz Slačionice imaju tunel koji izlazi na teren. Tu ti Vinari je blizu. To je idealno mesto. To ti kao da živiš, brate, da igraš u Lijonu. Ti dozvoljen doping, Vinari, te doping nemaš. A, brate, još imaš Jazak, vodu, izvor. Ne znamo da li ima crva u toj vodi. U Jazku? Pa puni si isto iz ceva voda koji je ovo naša, što ti je. Pune Jazak i u stvari naš čas voda. Ako je neko sprema na to, onda je to ono. Tako je. Šta mi što ja trčim onako na terminu? Evo, pičko, materiju se ja trčao. Ti trčiš na terminu. Ti nisi čuo prošle nedelje njegovu genijalnu ideju za zarađivanje para. Moram pristiti. Pa zašto sam spustio regler u tom? Aha, bolje što si spustio. Dečko je zamislio. Nemoj da mi odaješ ideje. Ne može. Neću ja vujuću posle, nemoj u... Čekaj, ja ću treba da mi uzmi ideje. Spustit ću regler opet da čujemo. Sad ovo će nemoj celu se ovo se vrala. Češ spustiti regler, čuješ. Brate, kaži, kaži, brate. Vratio sam regler, znam da znaš. Jao, žao mi je što publika ovo nije čula. To sam ja juče. Publika je promućurna, možda bi ukrala. Ne bi, brate, previše je glupo da ti neko ukrade, razumiješ? Imamo Galileo. Sad ću te napustiti i da nasipam vode. Kao ne Dimović da zalivam Beckham, ponajde. Bravo. Oj, Bože. Jedinstvo IMT. IMT je upisao prvu pobedu u šampionatu. Traktoristi osvojili ceo play na Ubu. Mi smo opljačkali s ovi zuba. Čekaj, pričat ćemo. Sve golove u prvom polu vremenu. Sjajni Nikola Krstić, dvostruki strelac, u prošlom kolu isto bio strelac. Kurc se takođe upisao sa bele tačke u strelce. Golove za jedinstvo 19-godišnji Damjanić i 20-godišnji Ćimović. U Biljani ostavi se samo jednom osvojenom bodu, IMT upisao 5 bodova sada ovom pobedom. Da, eto puštam tebi sad da prokomentarišeš izjavu Nemanje Matića o krađi. Pa mislim, priča čovek, je li ikad neki klub došao iz niže ligi i imao ovakvu medijsku potporu i podršku kao što ima Jedinstvo Subotica? Ofka ne računam, kao klub koji je bio pre u ligi. Dobro, Ofka je druga priča. Sasvim druga priča. Kao debitant, ne. Prema tome, mislim, ono... Dobro, ali tu i Matić je zaslužen za tu medijsku, mislim... Ne, sve je to okej, ne pričam ja o medijskoj podršci, pričam o sistematskoj podršci unutar Saveza, gde kao naš stadion Dragan Đajić, pa Dragan Đajić predsjednik Saveza, pa mnogo tu stvari ima koje... To ne, ekspresno se postavljaju reflektori. Bravo, dečko. Reflektori se ekspresno postavljaju, vraćaš se na svoj stadion, vam brzo, sve. Pričemu, ja sam video snimak, onaj penal je realno bio penal šutno čoveka, sad onaj crveni karton može i ne mora u modernom futbolu se to daje. Mislim, obojice su išli na loptu, ja lično mislim da treba pustiti u takvim situacijama da igrači idu na loptu, razumem da je cilj da se zaštite igrači, ali može da se svira crveni mrtav ladan, kako smo sve crne kartone gledali u svetskom futbolu, ne samo u našem futbolu. Brate, mislim, kako se kaže. Što ga niko ne zvao. To bi bilo cool, brate. Sam si to. Ja mislim da on ne bi takav bio. Pa ne sme, da. Ne, da. Da, pa ne, znam, sprdam se zato, da. Pa vidio si da ga je Rade načepio za Srđana Jovanovića, pa vidio si reakciju, tako da to je, ipak je to malo kontrolisani šov naš. Kako ne. Sve je kontrolisani šov. A mi? Što se tiče Jedinstva i Zuba, posle oko krnjih 6 kola, pošto ajde nisu svi odigrali svojih 6 utakmica, ostavi taj doping, to nije za tebe. Tvoja jetra nije najka. Vidi ruka, vrate, vidi šta mi se radi. Plavelo ruka odmah. Specijalna voda iz Mičigana. Tamo ima anakonda, a ne crvi. Elem, mislim da je Jedinstvo i Zuba ubedljivo najtanja ekipa za ovih 6 kola, ovo smo videli, čak i Tekstilac. Ne znam, ja ovo što sam Tekstilac za video izlaz kroz pristupno, nešto to nije... Ali nije superligaška ekipa, definitivno, to je neka ono joj ekipa... Ne, ja sam mislio Tekstilac neće, kad sam ih malo gledao, mislim neće usti 10 bodova, ono ljudi igru skroz ok. Da, ali jednostavno, preslabi su i tu ne... Pitanje jedno kontra, si ispratio možda kako bivši superligaši stoje u prvoj ligi? Ja nisam, pa pitam ovako, znam da je sad Javor izgubio od Gata. Jeste, ali Javor ima neku pobedu na početku, nešto su... I ne znam, Voždovac šta radi? Voždovac je totalno rekonstruisao. Totalno rekonstruisao. Pa radnik Surdulic. Da, da. Voždovac, pazi, evo, 4 kola, znači, od 4 odigrane utakmice, 2 pobede, jedno nerešeno, jedan poraz, 7 bodova imaju. Surdulica 5 bodova, ima jednu pobedu i 2 nerešeno, jedan poraz. Javor 1 pobed, isto 2 nerešeno, jedan poraz. Javor na 4 utakmice, 1 gol dao, 1 gol primio. To sam vidio, da... ovo ostalo... I još što je najgore, imaš još jedno, dve, tri ekipe, tako ono, 4 kola, ono, 1-0, 0-1 kao gol razda. Pa evo imaš Zemun koji posle 4 kola nije dao nijedan gol. A primio? 5 kolada. Čekaj, malo glupo pitanje, možda skačem temu. U prvoj ligi Srbije je bila cela ova drama sa Novim Sadom Tešovićem i sve ovo što je bilo. Da. Pitaj Čiču. S tim da Novi Sad sa šta je nešto... A sad, evo to, što da ispričamo? Da, ajde, molim te. Fora je, brate, ispratio se ono kad je bila fuzija njih i proletera. Da, jesam. Proleterimo dugove. I fuzijom dobijaš i dugove. Znači, dobijaš sve. Osim ako si jedan košarkaški klub, ali o tom potom to je druga stvar. Ali to nije bila fuzija, to je jednom klub, tako da nemoj da... I oni ti duguju, druže moj, sad ne znam koju svotu love, ali duguju FK Bogota iz Kolumbije za nekog lika, ono, slepca. Mislim, dobro, izvinjala se, možda nije slepac. Zove se Hajdara Bravo. Mislim, ne znamo ga, ono. Ne znam, kad ga ti ne znaš. I uglavnom, mislim, ja sam u kontaktu s klubom. Kažu, oni su to uplatili. E sad, šta se dešava, šta je posredi, ne znam. Uglavnom, oni već drugo kola igraju sa kadetima. Znači, tu smo i jedan jedini koji nije kadet je igrač koji je jedini ostao od prošle godine u klubu. Nikola Varga. Koji dečko je bio povređen. Znači, od 25 igrača od prošle zone, 24 su napustili klub. Koji naravno, koji svaki klub, mi se odmah vraćamo u viši rang naše te priče. Stešovića sam pričao, on isto kaže, čovjek njemu kaže prija. Mislim, rad u Srpskoj ligi, nije mu to neki, ono kao, nije mu to ispod časti, kao pošto on kao neki trener. Jednostavno, meni je cool ta priča, samo je ovo baš bez veze. Gledao sam sad, igrali su sad ovo kolo protiv Vojvodine iz Perleza, koja nije slaba ekipa, ali mislim, opet, znaš, 6-0 je dobila ta Vojvodina, a ovi su baš bili, vidiš da prvo što nemaju snage, deca jebiga, to su deca, to su 16, 17, 18 godina. I onda, znaš, glupave su mi to scene. Ne znam, baš mi je to ono, ne kažem ja da ta Vojvodina nije trebala 6-0 da pobedi zbog toga. Ali baš ono, još pogotovo ako je zaista tako da je problem ne do kluba, već do ono, vidi, sa druge strane kojih jebe, ugasili su Proletar zbog toga, po meni apsolutno treba da budu kažnjeni, ne želim ništa lepo, jer apsolutno uništili su klub koji postoji 70 godina, koji ima igranje i Superlige između sebe, koju eto taj Novi Sad nikad nije imao i nikad neće ni imati, ja im to želim. A sa druge strane, iako ja treba da se vratim na tu detelinaru isto i da živim tamo, ali na takav način ste usrali jednu školu fudbala. Prvo, Proletar je imao ozbiljnu školu fudbala, znači broj klinaca. To možda nisu klinci koji su izašli da igraju za reprezentaciju, ali su mogli da igraju neku solidnu ulogu. Eto ti taj Aleksa Pejić koji sad igra u TSC-u, to je čovjek koji igra u Proletaru. Imaš tog Evandra koji igra u Proletaru, sad je u Kragujevcu. Znači, bilo je tu solidnih igrača. I ti razoriš, ostaviš decu na ulici, malte ne, da bi ti, eto, kupio mesto jedan rang iznad i onda ne uradiš apsolutno ništa, nego zapravo uništio si, bukvalno pojeo si, a nisi apsolutno nikakav rezultat ostvario, kao i Gatu, tako i njima ne želim ništa lepo apsolutno, i pokazuje se sad koliko je to bilo sve naduvana priča, što politički, što ovako, što onako, tako da... U Srbiji, stvarno? Da, boš čudno ovako, sad ću mi jednu senzaciju vam ispričati, neverovatno, ali tako je. Tako da zaista, ova priča o nameštanju između Gata i njih, to, mislim, tu zaista oni nisu krivi, ni ljudi nisu hteli. Tako je, ne samo to, nego čemu sad ta priča, brati? Pa jebi ga, to ti u Srbiji kad se vadi prlja veša. Nastavlja se kršćanski rat Mirka Poledica protiv Sveta Poledica. Mene su mnogi pitali šta je s tim RFK-om, šta je s onim, šta je s onim. Ja samo kažem, brate, ako te zanima da li su nameštali, pogledaj tabelu. Pa ne bili ubedljivo poslanji da nisu nameštali. Mislim, jednostavno jako. Ne, apsolutno. Ovo što se tiče ove zabrane, on sve, gospoda, platite dugove i nećete imati zabranu i kraj. Mislim, toliko je jednostavno da ono... Vi ste bili da pravite klub, niko vam nije branio da... Čak što bila je ozbiljna inicijativa da se to ne radi. Znači, pisali ljudi, bio je protest bivših igrača, onoga uprave tamo kluba, molili su, plakali su, nemojte to raditi, nemojte ovo, nemojte ono, znači, peticije, vamo, tamo. Znači, znali ste, svesno ste, vrlo dobro znali što ulazite. Ne, konsekvence mojih odluka, šta ćemo sad? Pa da, a u Srbiji se to onda naš obično digni glave na drugu stranu, mislim, idem dalje. Tekstilac Novi Pazar. Nikola Trajković više nije trener stručnog štaba Pazara. 5, 4? Šta, ove sezone treći trener. Tek treći? To što je ovo ljudi, ali smenjujte trenera. Tek treći. Ajmo da se brukamo. Treći uzastopni poraz u šampionatu Novog Pazara. Tomislav Sivić je novi trener, sve u krug, da je zivo, vidi. Tek neš, da vrtimo. Da si ikada mene voljela, ali bukvalno. Kad ode dikad voka, dođe Gushini. I sad je, znaš šta sad treba staviti opkladu tamo na Meridijan 9, umesto koga će Trajković da dođe? Umesto Bandovića u Vojvodini 1/1. Vidi, da ti ja nešto kažem, u nedelju, 21 čas i 5 minuta, u stadionu Humskoj 1, Partizan Vojvodina. Ukoliko nesretni stanuje, pobedi Vojvodinu, što nije uopšte isključno Vojvodina katastrofalna, i oni su isto u psihičkom knockdownu, Bandović leti 1/1, vidit ćeš. I ovaj dolazi. Ne znam da li će doći Trajković, ali nije isključeno. Pošto Trajke nije imao sada onu izjavu, neće se više nikad vratiti i to sve, vrlo lako može biti. Pogotovo što je Trajković takav trener da uvek stavlja glavu na panj, kad treba i kad ne treba. Takav treba zbidiću, vidit ćeš. No dobro, Tomislav Sivić... poznati apsolutno svima nama, znamo koga je vodio, šta je bio. On je bio u Lučanima, jel? Bio u Lučanima prošle sezone, bio u Železničaru, spasio ih ispadanja. Bio sad gost kod ovoga Viška i ovoga, pa je svašta pričao. Kako ne, čovjek koji je svašta prošao, može svašta i da kaže. Tako je, tako je. One naočare su videle Hristom prilike. Dobro naočare. Dobro mu stoje. Elem, bio trener Novog Pazara u sezoni 21-22. 18 mečeva je bio trener Pazara, 9 pobjeda je upisao, 3 remije i 6 poraza, bio u polufinalu kupa, gol razlika 22-26, vodio je Smederevo, Voždovac, Hajduk iz Kule, Spartak iz Subotice, Radnički iz Niša, Železničar iz Pančeva, Kečkemet, Diožđer i Pakši i ovaj Mezek Keršen. Jako kreativna lista imena klubova koje je trenirao. Bio vodio mlad reprezentaciju, tako? Neku od mladih reprezentacija je vodio. Ne u 21, ali neku u 19. Držimo samo malo dranja, malo sam morao otvoriti, brate, gori zemlje. Da, nek se može trebi prozor malo. Kazanje. Trebalo su prelegi gori sve. Da. treba reći i pohvaliti Novi Pazar koji je eto jedan onako imao lep gest prema Tekstilcu, eto za premijerni meč protiv Superligi Srbije, su poklonili onako jednu plaketu, što je lep gospodski potez zaista. A što se tiče Tekstilca, svaka čast, može se reći prvi veliki skalp. Ali ne deluje da će biti poslednji. Mislim, po tome kako momci igri bore se, mislim, opet to je... Ali to ćemo vidjeti, Pazar nije baš nešto preterano dobro, tako da nisam siguran koliko je to reprezentativno, ali Tekstilac, ono, ja sam imao mizarne očekivanja, tako da sve... Ovo je već, su premašili. Golove. Ti si igrao na Pazar, ja sam igrao golove. Nemamo izraz. Ja na Pazar igram. Ti si igrao na Pazar, da. Odrečani tu, moji. Mislim, nisu moji, ali... Da, ono što je dobro da je Bačkulja bio strelac za Novi Pazar, što je dosta ironija života. Bačkulja, da. Ništa, mislim, vidi, nisam očekivao ovo Tekstilca, moram priznati, ali što kažeš, Pazar trenutno ne izgleda baš najbolje, nije to taj Pazar, ali definitivno boost za Tekstilac i to će im značiti mnogo, onako mislim će se osloboditi sad još više, tako da igraju oni to u svojom nekom domenu, koliko oni tu mogu, limitirani jesu, ali brate bore se i tako i treba, pa da vidimo šta urad mnogo to bolje izgleda nego Jedinstvo u svakom slučaju, mnogo nekako kompaktnije, sam mnogo manje pompe i para, istina, zapravo da. Pazaru, Sivić će to zategnuti, ja ne sumnjam da ćemo mi onako videti jedan drugačiji Novi Pazar, pogotovo oni su imali jedan prozor kad se Adam vratio i kad je bio ceo taj hajp gde su mogli da napravi iskorak da budu ono gde je Feđe bio, oni su mogli da budu možda treći, četvrti, taj prozor se zatvorio i to mislim da im se dugo neće vratiti, to da vratiš Adama je to je ono igrač kogu su svi želeli godinama, one in a thousand, i imaš moment, oni su stvarno u tom momentu imali momentum da nešto naprave i sami sebi, kao što oni mogu to majestralno pucali u nogu. Da, šampioni. Tako da je sada sredina tabela njihov maksimum i sve preko toga, mislim, sve neće desiti. Tako da, sami su krivi, niko ih nije terao da donose takve odluke kako su donosili, da ne mogu da reše probleme koje imaju sa publikom i sa upravom i sve te neke stvari koje traju. Tako je. Ofka Beograd Radnički. Au, kakva goleada, kakva utakmica. Najlepša utakmica, ubedljivo ovih 6 kola. Lepo kad bismo videli sve, pošto je reflektor i pola njih nije radilo. Ne, to je isto. Dancing in the dark, ove. Sjajna partija, sjajna utakmica. Kakav onaj peti gol koji je bio, kako se zove, Bevis, kako su izmešali pa... Ne, vrhunski, to je taj radnički, ali Ofka vrlo lepo, vrlo pristojno. 3-5, zaista fantastična utakmica. Obe ekipe koje igraju ofanzivno, mislim, poslao sam Vuku, ovo je 3+ bilo u najavi, da, kao kuća i to si pokazalo. Sjeti se, ja sam za IMT rekao 5+ u prvom kolu kad je bilo, tako da mogu si ovo i sad. Tako da, zaista, šta reći, 8 golova od strane 8 različitih strelaca. Znači, to je to. Pazi, moglo je, da je bilo još malo koncentracije pa i znanja u završnici, moglo je biti još golova, što je najgore, znaš, ono je moglo pasti još 2-3 komada lagano. Pa Ofka je promašio par šanci, moglo je 5-5 da bude. Pa da. U ovaj moment mi je cool. Ofka Beograd, Radnički, Zaječarska goleada. Da, pa što se igra Zaječarska. Romantičari drugi prvenstveni poraz, ponovo kao domaćini, dok Kragujevčani dolaze do tek druge pobjede u šampionatu. Ali definitivno se podiže forma, mislim da onako taj bar nesretni se izbacio iz misli i da to gazi se ka play-offu i ka vidjet ćemo nekom novom rezultatu. Ajde, spomenut ćemo i strelce, znači Cvetković i Šerbečić, pazi, u 10. minutu već 1-1, Dylan Ortiz 28 minut, Ben Hasim, to je jedno od poslednjih pojačanja Radničkog za 1-3, Paločević, legendarni Paločević koji je već igrao u Ofki i sećamo ga se iz tih pomeni zlatne godine Superlige Srbije, 2-3, Evandro 2-4, bivši igrač Proletera, eto malo prespominjeni, Kahvić 3-4 i Kilija Bevis u 71. 3-5, kažem, od 71. do 90. još je to moglo biti svega. Dobra stvar za Feđu je to što je ovo prvi izlazak Kragujevaca, to je bio prvi izlazak u Evropu uopšte, tako? Da, prvi ikad. Tako da je to, da je bio neki drugi ili treći, teško bi se oni oporavili od toga, mogu da kažu, ok, prvi put smo izašli, nismo znali, ako Feđa ostane, oni su pokazali da mogu narednih put ne smijem ispod u neko kao što je Mornar. A verovatno kako stvari stoje, ako budu bili u situaciji za Evropu, što je sad već pitanje, će biti 4 kluba, ne 5. Znaš, tako da oni su verovatno prešli preko celog tog šoka i celog tog ludila i pokazuju šta znaju. Ofka, mislim, ono, bušna odbrana, dobar napad, to smo očekivali, to smo i dobili, tako da... Tri plusara stalno, tako da... Sve to. Vojvodina, Napredak. Boga mi, prvo, jako loš teren u Topoli, sve loši i loši. To sam baš hteo da kažem, teren je jeziv, ali mislim, to je očekivano koliko klubova tamo pa igra, nijedan stadion predviđen da igra 6 klubova na Anfieldu, ono, izgleda ovo bi. Pritom zaista nesnosne vrućine, ali to zaista teren izgleda sve loši i loši iz utakmicu u utakmicu. I bit će još gori. I bit će još gori, da, i sad to je pitanje kako će oni to oporaviti, kako će to izgledati. Ali šta treba reći, boga mi, kriza u Vojvodini poprilična i Kruševljani, ja nisam, svašta sam mogao da predvidim na ovoj utakmici, ali da će Napredak biti čak i, ne mogu reći dominantan, ali poprilično dobar i imati onako šansu za pobedu u jednom momentu. Ne bih mogao da stavim ruku u vatru, to da kažem, ali boga mi, Kruševljani su bili mnogo konkretni. Jeste Vojvodina imala dobre šanse, imala i više šansi, ali boga mi, Vojvodina 4 osvojena boda od mogućih 15, što je teška priča, da. Ali nešto što je za njih standardno posle onog Ajaxa, to je standardno kod njih, oni dobro krenu u Evropi, onako izgledaju okej, i onda krene u avgustu kolaps. Ne znam da su oni jedan avgust za njih 6 godina vezali da valja i ove kako treba, posle neke kao početne ono dobre igre. Euforije i da. Mislim, vidi, mediji sve više pričaju o tome kako se Bandović u klupa ljulja. Po meni dobre odluke imao u Evropi, definitivno treba ekipu psihički podići. Sad, šta tu može da se uradi? Ima utakmicu protiv Partizana u narednom kolu, ja se bojim da u slučaju da ne odnese sva 3 boda, bojim se da je Bandović završio svoju epohu u Vojvodini, ali ajde da vidimo. A Trajković trlja ruke. Ko je zadnji trener koji je vezao celu Vojvodinu? Bingo pitanje od milionera. Brate, ne postoji. Stepi. Ne, nije ni on, čekaj. Ovo je ja. Pa da, da li on poslednji? Pa Marko Nikolić, zapravo, ja mislim da je on vezao celu sezonu. Da li je pitanje u to čeka? Ovo je jako dobro pitanje. On je došao, Marko je došao 14. posle Rašovića ovamo. Sad ja ne znam da li je Marko... Koliko je u Vojvodini bio? Da. Ali opet, onda mora da je vezao 20. do 13. celu sezonu, to je sad... Ovde je vezao kalendarsku godinu. Treba jedna osoba samo za transfer voćnih trenera. Evo, zapravo ima, našao sam, čekaj da vidim. Radoslav Batak, nije, to znamo. Rastavac je bio pola godine. Dragan Radojičić je bio 2 meseca. Slavoljub Đorđević je bio od maja do marta. Lalat je bio od juna do maja. Pa eto, da li se to... Pa eto, Lalatović. Od juna do maja, recimo, da. Pa da, Lalatović ima tajma. Znači, Lalatović ima 25.6.2019. do 19.5.2021. Pa to ti je to. Pa dobro, to je 21. to je godi 2 i dana. Da, znači to ti je cela sezona jedna i više. Ali evo ti, Krivokapić 5 meseci, Okuka 2 meseca, Veselinović 5 meseci, 6 meseci, Ilija Stolica, Bujač 2 meseca, Nenad Vanić 2 meseca, Radoslav Batak 2 meseca, Aleksandar Veselinić 12 dana, Dragan Ivanović 12 dana, od 4.4. do 17.4. Mašina Bango izbacuje random imena, ne može da izdrži ono. Pa pazi, Lalat je prethodni put bio u Vojvodini od novembra 2015. do decembra 2016. Da. Pa Zagorčić ima od 17.3. do 22.10. Zoran Marić od 20. maja 2014. do marta 2015. Branko Babić 5 meseci, Marko Nikolić samo 6 meseci bio. Od 7.6. do 30.12. Da. Au, brate. Zagorčić pre toga 5 meseci. Vukićević 4 meseca. Ljubomir Ristovski 2 meseca. Kiza Milinković. Znaš koliko je Kiza Milinković bio? Tačno godinu dana. Od 27. maja 2010. do 27. maja 2011. Uspotski. Finale kupa predla čašu, pa nije mogo dalje. Ala tuge, majku sveta. Pogledaj ovo, Dragoslav Stepanović mesec dana, nije, 2 meseca, izvinjam se. Sećam se vodio kvalifikacije, to je ono Tadić. Zoran Marić 3 meseca. Ljupko Petrović pre toga 3 meseca. Znači sve na 3 meseca. Dragana Dojičić 21.10.2008. do 23.12.2008. 2 meseca. Ali ovo je šampion, 12 dana što je... Da. Aleksandar Visinić, inače Kutožan. Boga mi, eto, Bandović će biti možda novi. 682. trener Voša. Pa da, sad pitanje koji je. Pazi, ovde je 91. je bio Radoslav Batak. On je bio 91. trener. Što si zapamtio baš da je bio 91. Pa eto, ne znam kako. Zašto sam pisao tekst o njemu, pa sam zato da znam. 91. je on bio. E sad, koliko je bilo još posle Bataka? Ko je bio? Rastavac. Rastavac. Ili je Rastavac bio pre Bataka? Pre Bataka. Da. No, Ranko Popović. Ranko Popović. E, kad ja Vujiću mora da se... To je 92 i ova je 90... Ovo je došlo posle Popovića, tako? A da. To. 93. Pa da ne bi ja znao, nego imam jednog u selu, zove se Ranko Popović. To je to. Nije ovaj. Da ne bude zabavno. Boga mi. Šta se ti vezi, žiti šta? Da, pazi. Od 1924. Znači, to je 93. trener. Bukvalno trener, svaki trener za svaku godinu, 93 u 100. Da, Rangers 10 trenera za 100 godina postojanja, da. To ono Nemci, 10 selektora za celu ono istoriju, čak i toliko. Da, od osnivanja Adidasa, otprilike, da. Tako da, da. Da, dečko moj, gde smo mi što mi radimo. Što kažu mladi, legit, tako i treba, brate. A u čemu bismo onda pričali? Kako bismo se zabavili? Da, treba da bih kratko emisiju. Hvala Vojvodini što nam daje materijal za emisiju. Pa ne samo Vojvodini, hvala srpskom futbolu kao takvom. Srpskom futbolu kao takvom. Moram reći samo jedan moment ima, pa ćemo ići na tipovanje. Mnogi poštovaoci ove emisije će se setiti Embungu Prestiža. Prestiž, koliko smo mi ovde spominjali, kao što smo Siluea spominjali gotovo posprdno, dok je Metalac iz Gornjeg Milanovca igrao u Superligi Srbije, taj Prestiž je bio na metičak nekih ozbiljnih klubova u našoj ligi. Čovjek trenutno nastupa za TSC, 15 minuta je bilo dovoljno da dobije poziv za reprezentaciju Konga, tako da mi čestitamo Prestižu kao i junaku sportskog pozdrava, jednom od mnogih taj poziv u reprezentaciju. Dobro, Demokratska Republika Kongo, to je prestižna reprezentacija. Apsolutno. Idemo na tipovanje. Znači, 7. kolo Super Lige Srbije počinje 30.8. što bi moji drugari rekli da je to petak od 18.30 IMT, znate na kom stadionu igra? Na Mesecu. Ajko pogodi prvi dobije čokolade. U Zaječaru igre. A baš sam htio da kažem Zaječar. Vuk i moja malenkost, Vujiću, 18.30 IMT Radnički Niš. Drinčić to lepo zategao. E sad, Drina nije u prošlom kolu. Zapravo jeste, da, to sam propustio, kažemo, Radnički Niš, Železničar Pančevo, to vidim da mi fali nešto. Drina to lepo posložio, teo sam da ga pohvalim. Pavlović i Belaković su bili strelci, Lazar Romanić je bio strelac za Železničar, vidjet ćemo će biti pojačanje Partizana na kraju ili neće. Drina to fino složio po meni. Pa mislim da ljudi koji se to suštinski razumeju sam najviše čuo Drini da on to vodi dosta dobro, dosta pismo. Pazi, Radnički posle mnogo vremena ti je prvo u play-off zoni i imaju više pobjeda nego poraza, što isto baš dugo godina nismo imali priliku da vidimo, a sa druge strane treba pohvaliti Železničar koju jednu zaista ofanzivnu ekipu koju onako poprilično dobro napada, ti si ih defanzivno zatvorio i svaka čast, nema šta. Drina može sa Radničkim, sa Drinčićem taj Radnički ima glavu, ima rep i to može da bude onako neki vrh play-outa ili eventualno nekom ludom srećom da se upadne play-out. Neće biti kličajita borba za opstanak, ono što Nišu i ne priliči svakako. Pa dobro, ja nisam to očekivani pred početak sezona, ovo je mnogo bolje nego što smo... Apsolutno, da. Ovo 2 i 3 plus. Dobro, Vuče. Kjet. Lupam kontru. Ja ću reći go. Isto u petak, 20 časova i 30 minuta, Čukarički... dočekuje Tekstilac. Osim jako zanima gde će Čuka igrati. Čuka igra u Pančevu, da. Logično. Kakav je Pančevu? Teren kak bilo, valja. Mislim, znam da je prošlo koji ne bio dobar, nego ne znam da je sad ostao... Vrhunski teren, vrhunski dalje. I on veštak. Ali jeste, hibrid je zapravo. Da, hibrid, nije važno, hibrid. Budemo precizan. Da. Pa, kec, samo to. Nešto još. Samo dvoj. Opa. Molim te, priđi mikrofon, samo. Ti samo. Hvala što si me zamolio, lepo. Samo dvojka. Ja ću reći... domaćin 2+. Šta ješ, Mekiru? Nema neke, ono, hrabrosti. Nisi još došla utakmicu. Ma, nisi još došla. Hteo sam da kažem da ti hteo zdobija, ali nisam dovoljno... Čukarički stvarno delo je dosta... onako... Mislim da će ovo dobiti. Novi Pazar u subotu od 17 časova na atletskom stadionu dočekuje Jedinstvo iz Uba. Treba reći da su radovi na gradskom stadionu u Novom Pazaru pri kraju i verovatno će posle reprezentativne pauze se Novi Pazar vratiti na svoje stadion. Nije to zvanično objavljeno, za Napredak se zna definitivno i za Vojvodinu definitivno i zvanično da se vraćaju na svoje stadione. Novi Pazar je zaista pri kraju radova, ali nije još niko hteo da, što mislim da je korektno, ne treba žuriti, ako ono, mislim, bolje je da ima vremena još do kraja reprezentativne pauze da se to sve lepo sredi, da se ljudi vrate na svoj stadion. Novi Pazar, Jedinstvo, UB. Zvuče ti prvo. Kje zgovo? Ja ću reći 3+. I ja ću 5 zgovo. Svi još taj hrabrost. 20 časova i 30 minuta, isto subota, Napredak Ofka Beograd u Lazarecu. Dvojka. Uvić to mora, lokal patriotizam. Dvojka, 3+. Pa više lokal patriotizam za Lazarevac. Da, zapravo. Ja ću reći 3+. Aj, nema se, ti ćeš reći 3+, kako bi rekao. U istom terminu u Pančevu Železničar dočekuje Spartak i Subotica. Spartak nije igrao kolo, treba je pred Partizana. To sam sad ti reći, Spartak ko da ne postoji, tako mislim nešto čini u posljednje vreme. Ne čujem za njih, brate. Pa ne, to nisu igrao tako. Zato dvojka. Partizan dva vikenda zarada nije igrao, tako da... Zato dvojka. Ko je trener u Spartak? Kruščić. Sve sam ti rekao. Da, jesi. X. 3+. Nedelja, 19 časova, Radnički Kragujevac u Zaječaru dočekuje, u Gornjem Milanovcu, pardon, dočekuje Crvenu Zvezdu. Ajmo svi u nacini komponikuša. X2 2+. Go 3+. Šta ti? X2 2+. A u pičku X2 na Crvenu Zvezdu. Kjec 2 2+. Šta? Kjec 2 2+. Može to, 1 ili 2 i 2+. Može, da, vidite. Kada ne kaže dvojka. Da, hazarderski, ajde, totalno. Kjec. 19 časova TSC na peščanoj plaži u Topoli dočekuje Mladost iz Lučana. Beach soccer. Tu znaš. Šta? Duja. Kao vrata. Ja ću reći gol. I ja ću reći gol. Mlado, treba stamenom dati gol, nije to ni lako. Da, boga mi im. I kolo se zatvara u nedelju od 20 časova i 5 minuta, Partizan očekuje... Kakav seksi termin. Kakav termin, a bit će tako i tako. Gogo 3+, ovde će biti svega, ovde ne znam ko prije. Ne, izgubio svi. Može to da se odgledam. Pa, otprilike obe ekipe... I just hope both teams lose on taj dan. To. Jao, bož. Dvojka. Šta ti ga, dvojka? Dvojka. Dvojke. Stari Vujke. X-Kec. Šta kažeš? X-1 može. Kao dupla šansa? Da, dupla šansa. Da, Kec X, da, dobro. Pa može, da, bit će mala kvota, ali može. Šta reći? Prije reći smo prošle nedelje tiket promašili samo za jedan par i to Vojvodina Napredak. Ne može reći. To će se sad promeniti. To će se sad promeniti, to će biti mnogo više, da. Nismo spomenuli Evropu, odnosno nismo ajde prognozirali, ne moramo igrati kladionicu, ali... možemo prognozirati, odnosno šta očekujete, nismo rekli ni termine, jel, to ćemo isto svakako, ono što dugujemo termin u sredu, Crvena Zvezda igra protiv Bodo/Glimta na stadion Rajko Mitića od 21 čas. U dve rečenice šta očekujete? Veliki pritisak je na Zvezdi, mislim da se to ne pominje dovoljno. Dominantni su, mnogo su investirali u tim, a igraju protiv protivnika protiv kog je teško igrati. Mislim da ta priča koja se sad piše, kako oni su i oni jel te igraju ispred Ribera od 60 godina pa dolaze u pakao Marakane i sve to, to je, mislim. Oni su ljudi vrlo iskusni, znaju šta rade. Pa ja mislim da će Bodo da prođe isto. I to mislim ne navijački, nego prosto mislim da moguće da Zvezda to prođe. Ja prosto mislim da Bodo ima kapacitet ofenzivni koji je čak se koplje ispred ovih drugih tima proti koji su igrali, kao što su Young Boys ili ako vratiš prošlosti Krasnodar i ti neki drugi tima koji su oni prolazili ili Haifa koji su ispali nekih 1-1 recimo neka bude. Pričamo očekujem da će Zvezda rano da povede i da će u nekom momentu da izjednače i da će tako i ostati. Nenavijački Zvezda prolazi na neku, ne muljažu u smislu suđaja, nego na neke ono gluposti, ovi će tipa dati autogol. Mi će Pavkov odbitak, taj fazon. Da. Mi ćemo, znaš, ovi će dati autogol, mi ćemo nešto utarati loptu u gol, oni će dati jedan pravi gol i 2-1 kao za nas. I onda su produžeci. I onda se na produžetki prođe. Ja verujem da će to čak i do penala. Da će tu Zvezda u penalima rešiti, ali mislim da Zvezda može. Koji je sad njih da je Zvezda imala penala u Evropi? Da je imala penala u Evropi, ali na svom stadionu. Ja sam htio da ispunem pametno. I Kopenhagen. Da li su igrali ikad penala? Dobro, to se ne zove penali, to se zove, brate... Pa od Ludogoreca su ispali u produžecima, znači nije bilo penala. Kad su zadnji put bili penali na Marakani, boga mi... Da li su bili? Mora biti sigurno, ali... Ne, nisam siguran. Ne sjećam se, ja se ne sjećam, bar ovo što ja pratim se ne sjećam. Kad je zadnji put, ali verujem da će nas neko ispreki. Dobro, u sredu takođe i Partizan igra svoju utekmicu, od 18 časova Gent Partizan. Ne vidim nebeske sile koje mogu da pomognu Partizanu, ni jednog sveca ne vidim koji može da izvuče Partizan trenutno proti Genta, ali ajde. Jako bih voleo da grešim. Više i ne znam šta je ispravno, nikad nisam u tezi, treba da se izgubi utakmica da bi to bio bolje, ali... Ne vidim način samo. Ne, ja ne znam, nemam pojma šta da predvidim, ta prva utakmica čak je Partizan i bio bolji u nekim aspektima i može da se stvore šansi da se napadne. Pazi, ali nismo očekivali da će pobediti Lugano, realno. Da ćeš u 90 minuta pobediti Lugano, to što ti nisi prošao, to je druga stvar, ali nisi očekivali pobedu. Tako da, pazi, mogu, od ovog Partizana ne znam šta da očekuješ, sve je moguće, apsolutno sve. Mogu da pobedi 3-0, realno, ako i krene. A mogu i da izgube 6. Ja ću onako objektivno videti prolaz na penale. Pa dobro, to bi bilo dosta lepo. Dobro, a u četvrtak od 21 čas u Bačkoj Topoli i imamo TSC Makabi Tel Aviv. Šta tu očekivati? Mislim da neće biti 0-3 ponovo, ali mislim da to se... Žaretu nije u interesu da ponižava bivši klub, bit će neki X. Kao što je bila recimo revanš na Solo Zvezda svoje vremena, ono bilo 0-3 prva i onda se ovi vratili, ovi se ložili da će nešto da bude i ovi dali gol u prvu minutu i odmah se pao i tako će da bude oko. Dobro. I za kraj jedna lepa, ajde onako lepa priča, da kažemo. Definitivno najbolji srpski klub u Evropi ove sezone je Borac Banja Luka. Da. Borac izvukao 0-0 protiv Ferencvaroša u gostima. Što je to Liga Evropa ili Liga Konferencije? To je isto Liga Evropa. Znači, Borac ima zagarantovanu grupu, sad samo da li će igrati Ligu Evrope ili Ligu Konferencija. Revanš je na... Nisam ispratio protiv Pavka, uopšte što je bilo potpuno sam ispratio. Ne, pazi, Borac je odigrao vrhunski hokeja, su ispali, ali je to bilo poprilično dobro, mislim, je izgledalo. Borac na svom stadionu u četvrtak u 21 čas... Onako, igrači su pozvali sve da se napuni stadion, ja verujem da će stadion goreti, Banja Luka će sigurno biti na nogama. Vidim da su, čak i posle Paoka, niko nije bio razočaran, svi su rekli, bravo, moći svaka čast. Koga bilo na kraju kupa rezultat? 3-1, 2-1? Izgubili su vamo dole, znači, nisu oni izgubili, ja mislim, ne znam, sad puno me pitaš, sad ne mogu znati. Ali nije bilo neko ono 6-0? Nije, ali zato što jako puno sa tih naših rezultata sam ispratio, onda mi se to, jako mi se to puno, pa imali su 0-1 su izgubili u Banja Luci od Paoka, pa su izgubili 2-1 na Farskim ostrvima od Klasvika, pa ih dobili 3-1 u Banja Luci, s tim da su im 2 gola poništili, mislim, ono bilo je baš ludački, ali na kraju su ih zaista i dobili. Umeđu vremenu je pala da Sloboda iz Tuzle, to je bilo Liga, 0-0 Ferencvaroš, odložili su utakmicu sa Slogom iz Doboja, što je sasvim opravdano, da, i mislim da imaju lepu šansu da izbace Ferencvaroša u stadionu, zašto da ne. imaju grupnu fazu, to je dobro, drugi klub iz Bosne i Hercegovine ikada koji će igrati grupnu fazu i to je zaista mnogo dobro za njih. E sad, koju još ćemo vidjeti, merilo je Liga konferencije, da se ne zajebamo, ali što da ne, ići u Ligu Evrope pa u gosti. Pa ko TSC je prošle godine? Isti faza onda? Pa isto, apsolutno ista priča, to, ali bukvalno ista priča. Tako da eto, ispratit ćemo malo i Borac šta radi. Ovi ostali, mogu da kažem, sem Dinama, ovo su ostale poprilično tužno što se tiče ove regiona, da, tako da... Šta igra Dinama? Za Ligu šampiona. Igrali su s Karabahom na Maksimiru, bilo je 3-0, za Dinamo sad igraju revanš, tako da oni su jedini sigurni, ovo sve ostalo je, Bože, sačuvaj. Vidi kakav je Dinamo, ni oni nisu sigurni. Istina, ali naspram ovi ostali koji su popadali od te Murte, da, zapravo jesu. Ja mislim da bi to bilo to. Za kraj ću ostaviti da je ovo posljednji put da pozivam na poručivanje majici. Majice više od negde četvrtka ove nedelje nećete morati, petka nećete moći da poručite. To je što je, ide na štampu. Ja verujem da ćemo nekih tam negde u prvim danima septembra te majice već imati, distribuirati svima koji su to poručili. Ja se unapred izvinjam što ste malo čekali, malo se to odužilo, odnosno ljudi... Zaista nije do nas. Da, ljudi i štampari su bili na kolektivnom godišnjem odmoru i... Koji su zaslužili. Apsolutno, tako da... Štamparski posao je krvav posao sa 7 kora, kao i novinarski, kao i svaki drugi, tako da nek se naši drugari iz Kvidžija odmore, treba će nam odmorni od 1. septembra kad krećemo da štancamo naše majice, tako da eto, još uvek nije kasno da ih poručite, a mi se odjavljujemo za ovaj ponedeljak, čujemo se naravno ponedeljka, vidjet ćemo u kakvom maniru, u kakvom tonu, s koliko klubu u Evropi, a u sastavu, prilično konstantno. Pevajući sigurno sad u kakvom tonu. Tako je. To je to. Laku noć, odmarajte, uživajte, čujemo se naravno ponedeljka.